Evo, ispričavamo se, malo kasnimo, ali izgleda da nam je Kneževa palača mala, morat ćemo napraviti još jednu palaču, ili bar dvoranu, jel da me. Sve vas lijepo pozdravljam, bit ću kratak i brz, kao što sam inače. Zvali su me brzi, znate, kad sam bio mlad. Evo, ovo je već druga godina da Hrvatska udruga leukemija limfomi, podružnica Zadar, radi akciju pod nazivom Znanjem do zdravlja. Sama rečenica Znanje do zdravlja nam sve govori. Mi 25. ovoga obilježavamo dan MDS-a. Tako smo se i povodom toga i ovdje skupili da bi malo popričali. Došli su nam vrhunski liječnici iz Zagreba. Doduši imamo mi i njih u Zadru, ali evo, ovaj puta su nam došli oni. Iako su to naši Zadrani manje više, da nas upoznaju sa tom bolešću. Odnosno, kako se liječi i kako se živi s njom. A kako se živi s njom, imamo jednu pacijenticu koja je nedavno imala presađivanje koštane srži i ona će nam govoriti upravo o tome kako se živi s tom bolešću teškom, a usput postiže vrhunske rezultate. To svjedočanstvo bit će nam jako lijepo da vidimo kako možemo i mi koji smo oboljeli na isti taj način živjeti, baviti se sportom, normalno živjeti i vjerovati u život i da ćemo jednoga dana i mi ozdraviti, ako Bog da. Biću kratak, rekao sam, ovo danas naše skupljanje, okup zove se Nisi sam. Sama te dvije riječi nam sve kažu. E pa, da nismo sami, eto, ja vam zahvaljujem još jedanput na tome, da podržimo Hrvatsku udrugu leukemije i limfome i našu akciju koju do sada radimo. Ja ću sada dati mikrofon primarius Sandri Bačić-Kindi, da ona kaže par riječi. Hvala vam još jedanput svima. Evo, posebno nam je drago biti tu u Zadru. Kad smo osnivali udrugu podružnicu Zadarsku, to smo napravili u Viru, mom rodnom mjestu, i jako mi je drago da je to zapravo uspjelo ovako lijepo zaživjeti. Zapravo mogu reći da su predavanja od svih gradova diljem Hrvatske najposjećenija baš u Zadru. Pa da krenemo na naš radni dio, kao prvi predavač posebno mi je drago pozvati sestru Ljiljanu Pomper. Moram reći da je ona jako predana u ovom radu u Hrvatskoj udruzi leukemija limfomi i prati nas gotovo svugdje u svim našim gradovima i pokušava zapravo najviše govoriti o jednom drugom neliječničkom pristupu ovim bolesnicima, koji je naravno izuzetno važan, jer kao što svi oni koji boluju od ovih bolesti znaju, zapravo su ti bolesnici vezani za nas najčešće do kraja života i moraju se osjećati dobro u našem prisustvu. Sestra Ljiljana Pomper, glavna je sestra Zavoda za hematologiju KB Merkur. Može, Ljiljana? Dobar dan. Ja vas sve skupa lijepo pozdravljam. Drago mi je da sam ovdje. Zahvaljujem se gospodinu Igoru što me je pozvao, iako nisam Zadranka. I moram vam reći da jako mi se sviđa naziv jučerašnjeg koncerta, Sve što srce poželi. To nekako potiče na pozitivne emocije, a tih pozitivnih emocija na ovakvim okupljenjima uvijek ima puno među svima nama i prinosimo ih jedni na druge. I liječnici, i sestre, i bivši bolesnici, i sadašnji bolesnici, i njihove obitelji, i svi ostali koje žele pomoći. Zar to nije ono najljepše? Također mislim da je ova poruka Nisi sam isto jedna od najvažnijih poruka koju možemo prenijeti bolesnicima, bez obzira da li se radi o ovoj bolesti ili o nekoj drugoj. Mene je zapalo da prva držim predavanje, ja sam nekako to povezala dok se ostali ne razbude nakon jučerašnjeg koncerta da vas malo uvedem u druga predavanja. Tema mog današnjeg izlaganja je kvaliteta života bolesnika s MDS-om, a da bi o njoj mogla početi pričati, moram uvodno reći nešto o tome što je to mielodisplastični sindrom ili MDS skraćeno kako mi to zovemo. To je znači skupina bolesti koštane srži koje imaju jedno zajedničko obilježje, a to je da se pojedine stanice u koštanoj srži neučinkovito stvaraju i da imaju poremećenu funkciju uslijed displazije. Svima su nam poznate te koštane stanice, to su eritrociti koji su zaduženi za to da imamo dovoljno kisika do organa i da nismo anemični. Zatim su to trombociti koji su stanice koje nam sprečavaju mogućnost krvarenja i tu su nam onda još i leukociti koji čuvaju organizam od infekcija.
Koji su najčešći znakovi i simptomi MDS-a koji zapravo utječu na kvalitetu života bolesnika? Najčešći znakovi MDS-a su znakovi i simptomi anemije, a među njima je na prvom mjestu umor. Oni nastaju, rekli smo, zbog smanjenog broja eritrocita. Kako prepoznajemo umor? Pacijent se osjeća da nema snage, vrlo često ima vrtoglavicu, bez obzira da se ona javlja kada se pokuša naglo ustati ili kad hoda. Zatim, pacijenti mogu biti blijedi, može im srce ubrzano raditi jer pokušava nadoknaditi nedostatak, a isto tako mi znamo spomenuti izraz da bolesnici smanjeno podnose napor. Recimo, kad malo duže hodaju, kad se idu tuširati ili nešto slično, onda se jednostavno zapušu, moraju sjesti, moraju se odmoriti i onda nastavi dalje. Sljedeći znak i simptom MDS-a je infekcija. Te infekcije mogu biti različite. Javljaju se najčešće zbog smanjenog broja leukocita, posebno one vrste leukocita koji se zovu neutrofilni granulociti, koji su zaduženi za obranu organizma od ovakvih vrsta infekcija. Najčešće te lokalizacije, odnosno žarišta infekcije, znaju biti dišni putevi ili mokračni putevi, a manifestiraju se lokalnim simptomima kao što su, na primjer, pečenje kod mokrenja, krv u mokrači, učestalo mokrenje ili kašalj, disneja, kratki dah i slično. Najčešći simptom je, naravno, povišena tjelesna temperatura koja nam je svima možda najviše poznata. Naravno da infekcije mogu biti i na drugim dijelovima, recimo na koži, u perianalnoj regiji itd. Sljedeći simptomi i znakovi koji se mogu javiti su simptomi koji su vezani zbog povećane sklonosti krvarenju uslijed smanjenog broja trombocita. Vidjeli smo sigurno, ako ima ovdje pacijenata ili članova obitelji, onda su nam poznati i hematomi i petehije, kako mi to zovemo po koži, koji mogu nastati ponekad nakon nekog blažeg udarca, nekad samo nakon stiska nekog određenog dijela tijela, a nekada i spontano. Isto tako, krvarenje se može javiti iz sluznice nosa, što zovemo epistaksa, ili se može javiti iz usne šupljine, iz desni, ili recimo iz probavnog trakta, na primjer ako je pacijent imao hemeroide, onda, pa čak i iz mokračnog mihura. Koje su vrste MDS-a? O tome neću puno pričati jer ćete to čuti u kasnim predavanjima, ali moram nekako spomenuti i vidite ovdje jednu tablicu gdje imamo nabrojeni nekih 7 tipova, ali ja bih zapravo to htjela svesti na ono najvažnije, a to je da postoje oni tipovi koji imaju niski rizik i visoki rizik. Pa naravno da o tome onda ovisi zapravo kakvi su simptomi i kakva je kvaliteta života bolesnika. Kod nekih bolesnika može se desiti da zapravo dugo žive bez nekih značajnijih simptoma, da povremeno trebaju kontrole, povremeno transfuzijske nadoknade, a neki bolesnici, nažalost, već za par mjeseci mogu preći ozbiljnije stanje. Što je kvaliteta života? Kad govorimo o kvaliteti života, ima dosta definicija. Ovdje sam ja stavila definiciju koja kaže da je to zapravo subjektivna procjena kvalitete svakodnevnog života samoga bolesnika, odnosno njegovih i pozitivnih i negativnih aspekata. Naglasila bih tu riječ subjektivna, jer u biti bolesnik je onaj koji svoju kvalitetu najbolje može procijeniti, ne mi sa strane. Kada govorimo o kvaliteti života, onda najčešće mislimo na zdravstvenu kvalitetu života, odnosno kako zapravo bolest ili invalidnost ili poremećaj utječu na blagostanje bolesnika. Međutim, pojam kvalitete života puno je širi. Pa, na primjer, moramo gledati kakav je utjecaj zdravlja i na druga područja, na posao, na stanovanje, na kulturu, sustav vrijednosti, duhovnost itd. Kada govorimo o zdravstvenoj kvaliteti života, tu mislimo na fizičko, funkcionalno, socijalno, emocionalno i duhovno područje. Kakva je kvaliteta života bolesnika s MDS-om? Dijagnoza MDS, već smo sad čuli u najavi da je to jedna ozbiljna dijagnoza koja zapravo mijenja život u kvaliteta bolesnika i to u svim područjima. Kakve će promjene biti ovisi o tipu, o fazi bolesti, o načinu liječenja, ali isto tako trebamo reći da ona može biti, znači, između bolesnika različita, pa jedan bolesnik ne može reći da će istu kvalitetu imati kao drugi bolesnik s tom bolesti, a i sam bolesnik, kako je tijek bolesti promjenjiv, pa nekad i nepredvidiv, također može imati različitu kvalitetu u različitim vremenskim razdobljima. Isto tako moramo spomenuti da kod jednog manjeg broja bolesnika
Ta bolest može biti zapravo agresivna, odnosno oko 30% bolesnika određenog tipa pređe u akutnu leukemiju, dok se za druge možemo reći da je to bolest kroničnog tipa. MDS je bolest starije životne dobi. Čak 80% bolesnika zapravo ima više od 60 godina. Kažu da je neka srednja vrijednost 70 do 72 godine. Normalno da u toj dobi bolesnici imaju ne samo problem sa MDS-om, nego i sa drugim poteškoćama koje su nam poznate kao poteškoće starenja. Što tu sve mislimo? Kako bolesnik stari ima sve više godina, smanjuju se sve funkcije organa. Smanjenje isto tako imunološki odgovor. Zatim, smanjene su kognitivne funkcije od razmišljanja, pamćenja, zaključivanja, povezivanja. Zatim, smanjena je fiziološka rezerva. Kažu da organizam pamti. Sad, ako vi imate ponovno i učestale urinarne infekcije ili nešto drugo, s godinama ćemo sve teže ih tolerirati i duže će nam trajati oporavak. Kad se sve to znači zakomplicira još i MDS, naravno da su onda problemi veći. Ovdje je spomenut izraz komorbiditet koji mi zdravstveni radnici koristimo, vjerojatno i drugima poznat, a to je da se s vremenom zapravo, odnosno sa starenjem, javlja da bolesnik ima sve više bolesti. Tu već možemo imati i dijabetes i kataraktu i različite druge probleme koje recimo o kojima nismo ni razmišljali možda kad smo bili mlađi. Zato je kod tih bolesnika starije životne dobi zapravo potrebna veća podrška svih nas, posebno obitelji, i naravno koordinacija u njezi i liječenju. Također trebamo spomenuti da nije jednaka kronološka i biološka dob. Svi mi volimo kad nam neko kaže, gledaj, izgledaš mlađe u odnosu na svoje godine. Tako možemo reći i za bolesnike. Ponekad kažemo, ovaj bolesnik je malo više potrošen, ovaj bolesnik je očuvan, ovaj je u dobroj kondiciji, i sigurno će strategija liječenja ovisiti i o tome koliko znači zapravo ta biološka dob pacijentu dozvoljava. Kako mjeriti kvalitetu života bolesnika s MDS-om? Kada gledamo kako se to ranije radilo, danas smo se tu ipak malo pomakli, bili smo koncentrirani dosta na fizičke aspekte. Znači, gledali smo da li pacijent ima infekciju, kako mu pomoći, da li krvari, koliko treba transfuzija. Danas je napravljen pomak da su se ipak razvili upitnici i naša promišljenja gdje ispitujemo i druge segmente kvalitete života. Zašto je važno procjenjivati kvalitetu života? Zato što na taj način i mi, bolesnik, dolazimo do saznanja kako mu najbolje možemo pomoći i kako možemo tu kvalitetu unaprijediti. Opet ću još jedanput naglasiti, kad bi mi gledali istog bolesnika, nama će se činiti da je njegova kvaliteta drugačija nego što se možda njemu samom čini. Isto tako se čini njegovoj obitelji, partneru, susjedima, prijateljima. Znači, zato je ta procjena kvalitete života mora biti od bolesnika samoga. Kako za sve druge bolesti, tako i za MDS su se razvili brojni više dimenzionalni upitnici koji se zapravo široko primjenjuju. Nisu možda za sad još specificirani samo za MDS, ali se na tome radi. Ono što je možda bio mali nedostatak tih upitnika je da su se oni znali početi ispunjavati zato što je izašao neki novi lijek, pa da se vidi kako, znači, kakva je pacijenta bolesnika u odnosu na primjenu novog lijeka ili nekog postupka. Danas mislimo da to treba biti puno šire i da treba, pošto je populacija bolesnika s MDS-om specifična, da oni trebaju imati svoje upitnike. Kad gledate što znači više dimenzionalni upitnici, recimo, primjerice, spomenuli smo da je važan simptom ove bolesti umor. Kad pitamo o umoru, nije dovoljno samo pitati da li se umarate ili ne. Treba vidjeti od kad se umarate, koliko često, da li umor traje stalno, da li taj umor utječe na vaše dnevno funkcioniranje, da li se možete tuširati, da li možete jesti, da li možete obavljati kućanske poslove, da li se družite s ljudima, da li vam je on promijenio raspoloženje, da li vam je promijenio kontakte s drugim ljudima, da li vam je zapravo smanjio kvalitetu života, da li vam utječe na san, da li zbog toga mislite da ćete loše proći. To su sve važna pitanja koja treba postaviti. Ovdje sam stala jedan mali upitnik koji mi na našem zavodu primjenjujemo, jer nam je tako najlakše prikazati vizualno i brojkama, da nam pacijent pokaže
koliko on smatra da je tog trenutka umoran. To je, kako smo rekli, subjektivna procjena, ali je zgodno pratiti iz dana u dan. Recimo, pacijent koji je danas jako umoran, onda je dobio transfuziju eritrocita, drugi dan se već osjeća puno bolje. Kakav je utjecaj NDS-a na kvalitetu života bolesnika? Bolest MDS zauzima središnje, ali zaista središnje mjesto u životu bolesnika od kada se pojavi i on oduzima bolesniku i snagu i vrijeme i mentalnu energiju. Utjecaj MDS-a na kvalitetu života ovisi o tipu MDS-a i o fazi bolesti. Negativne promjene se mogu desiti u svim segmentima koje smo ranije naveli. Zbog toga je važno da bolesnik zapravo nauči nove mehanizme suočavanja. I to se vrlo često događa da bolesnici zapravo mijenjaju pogled na život, na duhovnost, na odnose s obitelji i prijateljima, susjedima, poznanicima pa i strancima. Jako je važno naglasiti da opseg socijalne podrške, znači svih nas, obitelji i onih ljudi koji su im važni, zatim i kognitivne funkcije bolesnika, a i sama percepcija bolesnika kako je njegovo zdravlje utječu na kvalitetu života. Negativne promjene, rekli smo, mogu biti u svim segmentima, pa ćemo proći polako svaki segment. U fizičkom području negativne promjene se zapravo odnose na simptome bolesti, jer kad se desi simptomi anemije, onda smo rekli da pacijenti mogu imati različite poteškoće. Evo ovdje je napisano poteškoće prilikom penjenja na stepenice, dispneja prilikom napora, opća slabost, pomanjkanje tjelesne sage, ali i druge poteškoće u obavljanju osnovnih zadataka. Zatim su tu u fizičkom području simptomi infekcija, simptomi krvarenja i zatim ponekad gubitak tjelesne težine, noćno znojenje i slično. Isto tako opet moramo spomenuti da se javljaju problemi vezani uz dob. Recimo, rekli smo da ti bolesnici u to vrijeme već imaju više problema. Recimo, neki pacijenti su pali pa je slomio pacijent kuk, ili recimo ima kataraktu, ili ima dijabetes, ili mora ići na stomatološku intervenciju. Naravno da kad se desi sad i bolest MDS, da onda sve to treba uzeti u obzir, čak se ponekad desi da se neki zahvat će morati odgoditi, prilagoditi i slično. Ponekad u fizičkom području negativan utjecaj mogu imati i zapravo nuspojave liječenja. Recimo ovdje je spomenuta bol povezana s primjenom injekcija, kao što je vidaza koja se ovdje koristi, zatim drugi simptomi kao što su mučnina, umor, temperatura, malaksalost, osip. Isto tako transfuzija eritrocita i trombocita također nisu bezazlene i one mogu imati svoje različite nuspojave i ostali isto pripravci koji se primjenjuju. Ove negativne promjene u emocionalnom području za kvalitetu života, iako se govorimo o MDS-u, ja vjerujem da su ovdje i drugi bolesnici koji imaju druge dijagnoze sigurno se susreli s nekim od ovih negativnih emocija. Kad bolesnik otkrije novu bolest naglo, kad nije imao nekakav posebni ili nije pridavao značaj možda nekim simptomima koji bi na to ukazivali, sigurno zna biti u šoku. I to prvo suočavanje s bolešću zna biti pa i ponekad do mjesec dana dok pacijent ne prihvati bolest, onda krene dalje i postane aktivniji. Također dešavaju se i situacije lošeg raspoloženja i depresije. Treba prepoznati kada je loše raspoloženje samo loše raspoloženje, a kada zapravo bi trebalo intervenirati ako je to prešlo u depresiju. Također ti ljudi znaju biti dosta tjeskobni. Upravo zbog te neizvjesne prognoze i nejasnih simptoma koje ponekad ne znaju gdje bi svrstali. Recimo, ponekad se čovjek pita je li ovo sad simptom MDS-a ili je to možda ipak nešto drugo. Zatim se mogu javljati očaj, bijes, frustracija, ljutnja. Ta ljutnja može biti usmjerena na različite ljude, od obitelji, prijatelja, pa čak i na zdravstvene djelatnike, koju mi ponekad razumijemo, ponekad ne. Također se javlja osjećaj usamljenosti. Čak i onda kada pacijenti nisu sami, ponekad se osjećaju usamljeno, jer je pitanje koliko su možda spremni sve ono što ih muči podijeliti s nekim drugim. Nadalje, javljaju se zabrinutost, osjećaj bespomoćnosti i stalnog iščekivanja što će se opet dogoditi. Neki bolesnici znaju biti jako preokupirani gubitkom, preokupirani bolešću i imaju osjećaj da su izgubili kontrolu. Recimo, svi mi živimo život koji je većim dijelom nekakva dnevna rutina i zapravo ga planiramo i dosta toga možemo predvidjeti. Kad imaš ovakvu bolest, onda se to planiranje malo mijenja i to zapravo zna biti veliki problem.
Zatim se mogu javiti poteškoće u odnosu sa obitelji sa različitih razloga, zato što se mijenjaju uloge, zato što se u tim novim ulogama treba vidjeti što ko može reći, što ko može primiti, to su jednostavno nove situacije. Osjećaj koji se najčešće spominje, iako može biti prisutan i kod drugih hematoloških bolesnika, mislim da se najčešće spominje kod MDS-a i nesigurnosti, o njoj sam malo više nekako napisala. A koji su uzroci nesigurnosti? U početku bolesti kažu da se bolesnicima zna biti problem, to ćemo poslije čuti od naše pacijentice kako je ona to doživjela, da zna biti problem da recimo možda u početku nemaju tako jake simptome, a prišivena im je tako ozbiljna dijagnoza. Onda se pitaju kako je to moguće. Što se bolest dalje razvija, kako smo rekli da ona ima nepredvidiv tijek, da jednostavno ponekad možemo znati koju ćemo terapiju dobiti, ponekad se čeka, ponekad se ovisi kako će se tijek mijenjati, znači sve to može stvoriti jednu nesigurnost. Pri svakoj pojavi novih simptoma bolesnik se može pitati što se to opet događa, pa zašto, pa što ću još dobiti, i vjerujem da to nije lako s time živjeti. Također se mogu desiti i problemi u planiranju budućnosti, što sigurno isto pridonosi nesigurnosti. Pacijent kad se nađe u ulozi bolesnika sigurno dobiva neku ulogu novu. Možda je prije bio ravnopravan partner u zajednici, možda je bio glava obitelji, možda je bio on koji je bio odgovoran za financije, a sad najedanput je on taj koji je zapravo ovisan o tuđoj brizi u određenom postotku. To je uloga, ja čak mislim da je puno teža uloga primati skrb nego što je davati podršku. Isto tako, kako je to smo rekli, su ljudi starije životne dobi, oni ponekad moraju donijeti neke krupne odluke, kao da, što je recimo da će se preseliti u neko drugo mjesto, grad je im je bliže, obitelj, djeca, jer moraju naći nekoga ko će im uskočiti kad im pomoć treba. To su naravno onda i financijski problemi, to je najedanput dosta druga uloga nego što je bila prije. I to isto izaziva naravno nesigurnost. Kažu da je ta nesigurnost izraženija kod onih bolesnika koji su već prošli ranije neku ozbiljnu bolest ili neku malignu bolest, što zna biti slučaj kod pacijenata sa MDS-om. Kakve su negativne promjene u socijalnom, odnosno društvenom području kvalitete života? Ovo sad, narušena funkcija uloga, smo malo prije spomenuli. Zatim, smanjena socijalna interakcija s obitelji i prijateljima. To se može desiti iz različitih razloga. Recimo, prijatelji i poznanici zapravo vrlo često ne razumiju samu bolest i onda, pa to sam ja masu puta vidjela, ponekad nije razlog da ljudi ne dođu u posjetu, da se ne brinu za nekoga zato što ne bi htjeli, nego zato što zapravo ne znaju kako bi. S druge strane, sam bolesnik zapravo možda nije sklon povjeravati se, i kad se desi jedna takva bolest, sigurno si napravi, sam si posloži kome želi davati informacije, kome ne želi, ko želi da mu bude bliska osoba, ko ne, jer ponekad ga neki kontakti u ovoj novoj situaciji čak i opterećuju. Nekad se zbog straha od krvarenja, od infekcija, smanjuju socijalni kontakti koji su prije bili drugačiji. To isto pacijentu zna biti problem. Također, sam bolesnik može imati, što sad čudno zvuči, ali može imati manje vremena. Jer kad vi jedanput imate bolest MDS, vi morate ići u bolnicu, morate ići liječniku, ponekad to bude blizu vaše kuće, ponekad to bude i dalje. I zapravo ste dosta ovisni ne samo o liječniku, nego o krvnim pretragama, o primanju transfuzijskih derivata ili neke druge potporne terapije, tako da to sigurno više nije isti život sa vremenom kao prije. Zatim, negativan utjecaj može biti i na seksualnu aktivnost, što je vjerojatno bitnije ljudima mlađe životne dobi. Negativne promjene u funkcionalnom području mogu biti očitovati se o tome da pacijenti mogu izgubiti samostalnost i da zapravo manje mogu obavljati kućanske poslove, pa i druge poslove koje su ih ranije veselili, a nisu nužno bili radni zadaci. Neki ljudi, zbog toga što se osjećaju previše umorni, zbog toga što su im se smanjile kognitivne sposobnosti i zbog drugih razloga, jednostavno zapravo se umirovljuju u tim godinama. To umirovljenje zapravo može biti dobra stvar ako smo se na nju pripremili i fizički, i psihički, i financijski. Međutim, ako nas je to umirovljenje zateklo, to zna biti dosta veliki problem kada se dogodilo naglo.
Posebno kažu da teško umirovljenje podnose mlađi bolesnici. Zatim, takvi pacijenti evo, zbog nuspojava, odnosno zbog same bolesti i problema, mogu imati ograničenja u tjelesnom funkcioniranju. Recimo, neko je možda prije igrao nogomet, neko je igrao rukomet, neko je išao na fitness, svako je imao nekakvu svoju aktivnost gdje će se sad promisliti što će dalje moći ili ne. Neki ljudi vole putovati, sa ovom bolešću ponekad ta mogućnost može biti smanjena ili barem u nekim periodima. I zapravo ponekad ljudi definiraju da je kvaliteta života ono što zapravo kad gledamo što je čovjek mogao prije raditi, a šta sad može u odnosu na prije bolesti. Ono što je može biti negativni utjecaj se može desiti i na članove obitelji koji se skrbe za bolesnika. Jer sad najedanput su možda oni preuzeli neki teret koji je prije nosio sam bolesnik. Možda im je općenito na kućni budžet bolest postala veći teret. Zatim preuzimanje uloga skrbnika također može biti zahtjevna uloga, pogotovo kada duže traje, skrbnici se mogu dosta umoriti i na njih isto trebamo paziti kroz vrijeme. U funkcionalnom području glavni zapravo uzrok je umor, a tek zatim liječenje. Rekli smo već da je umor najčešći simptom i da se javlja u svim tipovima i u onima niskog rizika i onima visokog rizika i da višestruko negativno utječe na sve ovoga i na radnu sposobnost i na sudjelovanje u željenim aktivnostima te obiteljski i društveni život. Kada govorimo o umoru, najčešće govorimo o fizičkom umoru, međutim, ne smijemo zaboraviti da umor može biti afektivni i kognitivni. Fizički umor ćemo prepoznati po ovim navedenim znakovima i simptomima. Pacijent je smanjeno fizički aktivan, više vremena je u krevetu, nema snage, slabije, osjeća jednu tromost i nije mu do ničega, neobično ima potrebu za spavanjem ili odmorom i ima smetnje spavanja. Tu bi mogli reći pa i mi svi smo ponekad umorni, međutim mi koji nismo bolesni od takve bolesti, zapravo kad odemo spavati, kad odemo na godišnji odmor, kad odemo na svježi zrak, u pravilu se odmorimo, dok ova vrsta umora bude malo drugačija. Afektivni umor ili umor povezan sa emocijama može se očitovati gubitkom motivacije, smanjenom izdržljivosti, nedostatkom energije, tugom, tjeskobom i neborbenim duhom. Pacijent se može preispitivati da li se uopće ima smisla liječiti. Zatim imamo kognitivni umor koji smo rekli da je isto jako važan, a ponekad ga baš mi zdravstveni radnici teško prepoznajemo, a on se odnosi na smanjenu koncentraciju, poteškoće razmišljenja, ljudi se osjećaju kao da im je umorna glava. To u praksi znamo vidjeti kad kažemo jao pa sve sam rekao pacijentu, on ništa nije razumio. Možda je ovo bio jedan od razloga. U duhovnom području se promjene mogu javiti u smislu beznadnosti, napuštenosti, odustajanja, gubitka od sebe, gubitka smisla u životu i upornog pokušaja pronalaženja smisla bolesti. Ovo zadnje sam jako puno puta čula, pa zašto se to baš meni dogodilo, što sam ja to krivo radio ili je to meni neko namjerno da me ispita. Ljudi vrlo često vrte ovu rečenicu. Međutim, da ne bi bilo sve negativno, kvaliteta života može se promijeniti i u pozitivnom smislu. To može biti u emocionalnom području, tako da mnogi bolesnici zapravo počinju pozitivnije i svjetlije gledati na budućnost općenito. Šteta je što mi kad smo zdravi zapravo ne uspijemo se posložiti tako da tako razmišljamo, ali dobro je da se može i u to vrijeme tako, ipak možda i to vrijeme najvažnije. Jako je važno imati osjećaj nade i vjerujte, osjećaj nade se bolesniku zna stvoriti za vrlo male stvari. Recimo ponekad kad dobiva recimo terapiju vidazom pa vidi da je sad manje ovisan postao transfuzijama, rjeđe treba doći u bolnicu, to je njemu veliki napredak. Ili bilo kakva druga, recimo, ili recimo kad vidi aha sad ima mogućnost za neku novu terapiju ili nešto drugo ne treba, ili mu se neki simptom, ili mu se krvni nalaz popravio, to pacijente zna jako podići. Također, ako su si posložili dobro, kako smo rekli, pripremili se za ovakva stanja, umirovljenje može biti jako lijepi period života. Evo profesor Labarić je rekao kako lijepo uživa u unučici, to sigurno može biti jedno lijepo razdoblje u životu. Zatim ovoga putovanja, isto tako možda ljudi koji nisu stigli prije baš tada nađu užitak u putovanju i žele si otkriti i taj dio života. Također
ne samo igranje s djecom i unučicima, nego i skrb isto tako može biti lijepa. I zapravo utjecaj na odgoj i odrastanje, to su sve lijepe stvari. Zatim, pozitivan utjecaj MDS-a može biti i na socijalno područje života. Vrlo često bolesnici stavljaju naglasak na odnose i stvarno dolazi do poboljšanja odnosa i sa članovima obitelji i prijateljima i poznanicima. Najvažnija, po mome mišljenju, je od svih nas koji zaista bolesniku pomažemo, je socijalna podrška supruga i supružnika i odrasle djece. Malu djecu obično svi mi štedimo ipak od takvih situacija. Što se tiče duhovnog područja, vidjeli smo da se dosta bolesnika u vrijeme kad se razboli zapravo okreću duhovnoj strani života. To možemo vidjeti mi u bolnicama, kad gledamo, ja volim gledati na ormarićima što bolesnici čitaju, onda ima svakakve literature i ovoga, iz toga se vidi u kojem smjeru idu. Lijepo je zapravo da se jača vjere i uvjerenja. Isto tako je važno obnavljati zahvalnost za život i odnose. Danas svi kažu da čovjek ne može biti sretan ako nije i zahvalan. Ja vjerujem da je tako. A zahvalan možeš biti svaki dan na malim stvarima. Također, ljudi vrlo često preispituju prioritete i drugačije se poslože što im je važno i što im nije važno i pronađu neku ravnotežu u životu. Također, vrlo često se srećemo s time da bolesnici mijenjaju svoje navike, mijenjaju prehranu. Zapravo bismo mogli reći da su preuzeli zdravstveno odgovorno ponašanje, što mislim da bi bilo jako zgodno da smo svi mi to ranije osvijestili, možda bi tako uštedjeli na ovom našem sustavu kada bi se manje razboljevali, barem neki. Također, na funkcionalnom području pozitivan utjecaj se može vidjeti u tome da mnogi bolesnici aktivno istražuju nove mogućnosti liječenja, obrazuju sebe, okolinu, zdravstvene djelatnike i na neki način postanu zastupnici bolesnika. Evo, mislim da to možemo vidjeti kroz ovu našu današnju priču bolesnice i jedan primjer, ali takvih primjera ima puno. Kako poboljšati kvalitetu života bolesnika s MDS-om? Znači, prvo, postoje brojne mjere koje mogu pomoći u poboljšanju kvalitete, od ublažavanja simptoma i znakova bolesti, nusprava liječenja, uravnotežene prehrane, fizičke aktivnosti. Što se tiče uravnotežene prehrane, neki dan sam pričala sa jednim svojim pacijentom koji mi je rekao da kako ja mogu pričati o kvaliteti života i prehrani, da mi svi preporučujemo zdravu hranu, to su ribe, to je teletina, da kako u današnje vrijeme kad ljudi nemaju novaca, mi mislimo da će se oni to kupiti i da tu kvaliteta s toliko novaca. Tako, i to je isto jedan dio, aspekt koji treba uzeti u obzir. Jako je važno pronalaženje i primanje emocionalne podrške. Također, učenje novih mehanizama suočavanja, nekad to pacijenti uspiju sami, a nekada za to potraže pomoć. Isto je tako važno komplementarno liječenje. O svakom od ovih područja bi se moglo cijelo jedno predavanje, ali ovdje sam ih ja samo nabrojila. Jako je važno ugađati sebi, raditi ono što samog pacijenta, ja si znam točno što mene veseli, tako mislim da svako od nas zna ono što, na što se to odnosi kada ovoga ugađati sebi. Isto tako mislim da je važno da pacijent bude informiran, educiran i da dolazi na savjetovanja. Isto tako, što je važno, timski pristup liječenju. Znači, u tom timu važni smo svi mi, i bolesnik, i članovi obitelji, i multidisciplinarni zdravstveni tim i koordinacija skrbi. Multidisciplinarni zdravstveni tim, jednim dijelom smo mi ovdje, ali taj tim je i puno širi. Ja gledam, recimo, za naše bolesnike, pa baš i sa ovom bolešću imamo, recimo, u timu fizioterapeuta koji svaki dan radi s tim bolesnicima i oni odlaze u drugačije kondicije kući i osjećaju se ne samo da su fizički pokretniji, nego su nekako i samopouzdaniji. Osim toga, imamo tu i dijetetičare, i psihologe, i transfuziologe, i mikrobiologe, i da ne nabrajam. Važno je da bismo mogli poboljšati kvalitetu života, naravno da je važno procjenjivati. Isto tako, jako je važno da komunikacija među svima nama i odnosi između bolesnika, obitelji i zdravstvenog osoblja budu što bolji. Ono što je također važno, da bolesnici imaju aktivan stav, da imaju pozitivan pristup i da su informirani, kako oni, tako i njihova obitelj, jer će to sigurno pridonijeti osjećaju kontrole i uspjehu liječenja. Ovdje sam stala jednu pričicu jednog pacijenta zapravo iz Dubrovnika, koji ja sad neću cijelo iščitavati, ali recimo to je bio pacijent koji je prepoznao svoje ograničenja, ali koji je vidio, nije odustao od svojih aktivnosti, od onoga što voli, samo je naučio s njima se nositi. I na kraju je poručio, smirite život, radite ono što volite, ali usporite. I evo, ja bi s time završila ovu prezentaciju i najljepše vam se zahvaljujem.
Hvala Ljiljana na ovom zbilja krasnom predavanju. Našeg sljedećeg predavača mislim da zapravo ne treba posebno najaviti, ali ukratko se može reći da je profesor Labar utemeljitelj moderne hematologije u Hrvatskoj, a rekla bi zapravo bez obzira na spol majka, jer mislim da je uloga majke u rođenju djeteta ipak veća nego oca u transplantaciji koštane srži. Pa profesor Labar će nam zapravo govoriti o agresivnijem liječenju mijelodisplazije. Pa sad u ovoj dobi se i pretvaram u majku. Stavim mi ovo. Prvo da pozdravim Sandru i Igora i sve moje Zadrane. I ono što bih htio reći, pred 22 godine u Zagrebu u ovo doba osnovana Hrvatska udruga leukemija i limfomi, i da nas je netko tada pitao što želimo, kako da izgleda Hrvatska udruga leukemija i limfomi, znači šta bi mi rekla? Ne znaš, sad ću ti ja reći. Da izgleda kao sastanak podružnice Zadar 20. i 21. 10.2017. Jasno. Tada to nismo mogli znati. Kada to kaže profesor Labar, onda ćemo mu vjerovati. Postoji jedno veliko pozitivno ozračje. Mi smo znali da uvijek postoje financijski problemi i da ih nikad neće se moći razriješiti. Ali ta jedna ljudska povezanost, potreba druženja, skupljanja znanja, je nešto što ljude najviše povezuje. Sigurno da i treba nešto novaca, bez toga ne može, ali ako to postane samo sebi svrha, onda znate kako to završava. Neću vam sad govoriti o aferama koje su u ovoj našoj zemlji. Ja sam jučer šetao rivom i na jedan način sam ipak malo promijenio to svoje predavanje. Da nema sunca, jutro ne bi svanulo. A želimo da to jutro svane ponovno, da bi opet na večer gledali taj neponovljivi smiraj sunca na Zadarskoj rivi. A mi hematolozi to drugačije kažemo. Da nema krvi, jutro ne bi živjelo. A mi želimo, hematolozi, da jutro živi, da bi opet mogli gledati taj smiraj sunca i da bi naš fotovijeko mogao oživotvoriti taj smiraj sunca i zalazak sunca. Meni su dali u zadatak da govorim o sindromu mijelodisplazije i kada primijeniti agresivnu terapiju. Vi ste već čuli od sestre Ljiljane došto o mijelodisplaziji, pa ću ja vrlo kratko o tome reći. Prvo je pitanje koje apsolutno svakog od nas interesira. Što je mijelodisplazija? Pa to je bolest takozvane ishodišne stanice u koštanoj srži. One stanice koja stvara sve zrele krvotvorne stanice. Ona se razboli, ona je bolesna. A ona se zove matična krvotvorna stanica. I ovako je mi zamišljamo. Nismo baš sigurni još uvijek, ni dan danas, kako ona izgleda. Zbog njene bolesti, što se razvija? Razvija se, kao što se čuje, anemija, razvija se manjak trombocita i granulocita, ali nažalost razvija se i leukemija, kad bolest dovoljno dugo traje. Znači, to nije anemija, ali ona može biti anemija sama. To nije leukemija, iako može biti i leukemija. Pa kako se ta stanica razvoli? Zašto ona može biti i anemija i leukemija? Šta se to događa u njoj da se razvije ovakav, baš ovakav tip bolesti? Njen početak je sličan kao i u leukemiji. A šta to znači? To znači da ta stanica u njenoj jezgri
u kromosomima se događaju promjene. Odjednom, zbog određenih razloga koji nama još do kraja nisu jasni, dolazi do manjka ili viška kromosoma. Dolazi do pomicanja gena iz jedno u drugo područje. I ta stanica počinje drugačije funkcionirati. Kod mielodisplazije najčešće su zahvaćeni manja kromosoma 5, manja kromosoma 7, cijeli kromosom nedostaje i svi geni na njemu, i u tom slučaju znači da su onda poremećene funkcije tih gena, a vidjet ćemo šta oni kontroliraju. Zatim može biti višak kromosoma 8, znači 3 kromosoma 8, i još ima niz drugih promjena. Ovdje sam samo prikazao one najčešće, recimo, za koje mi smatramo da su najbitniji. Postoji jedna lijepa fish metoda, imunofluorescentna metoda, vidite ono gore je riba, mi smo ovdje u kraju morskom gdje ima dosta riba, a više volimo ove morske ribe nego ovu. Ovaj dio, ali vidite, u toj tehnici mi vam možemo uvijek pokazati kad nedostaju kromosomi ovako lijepim bojicama, gdje se kad nema jednog kromosoma onda vidi samo dva signala, jedan crveni i zeleni, a trebali bi biti 4, dva crvena i dva zelena. Ovo je samo kao jedan primjer da vi imate kako to izgleda i kako to dođemo mi do dijagnoze. A šta je u biti onda razlikuje od leukemije, ako nastaje kao leukemija? Pa razlikuje je ključ da su zahvaćeni sasvim drugi geni, a ne oni koji su kod leukemije. Zahvaćeni su geni koji ovdje vidite, koji kontroliraju njeno sazrijevanje i njenu diobu. To su takozvani citokini. Gle koliko ih ima, to su ovi svi ovdje mali. Ima ih strašno puno. Znači, zato bolest može zahvatiti više tih gena i više tih citokina i onda se različito prikazuje nama u svakodnevnici. Neki bolesnici dugi niz godina žive s anemijom i ne razvija se leukemija, neki vrlo kratko i brzo se razvija leukemija. A sve to stavljamo pod istu kapu i zovemo istim imenom sindrom mielodisplazije, zato što imaju neke ipak zajedničke crte, zajedničke kliničke pokazatelje koje mi prepoznajemo i postavljamo dijagnozu. Ovo obično je, kao što sam rekao, zahvaćeno više gena i citokina. Znači, ponovimo, to je bolest matične krvotvorne stanice, isto kao i leukemija, zahvaća druge gene i drugi vid kromosomskih promjena je nego u leukemije. Ona gubi sposobnost sazrijevanja i gubi sposobnost dijeljenja. Zbog toga se razvija anemija, zbog toga se razvija manjak trombocita, zbog toga se razvija manjak granulocita. Znači, slabost, a košta nas srž zdrava, nažalost je potisnuta od te bolesne. I ne stvara, ona ne može više stvarati u dovoljnoj mjeri sve potrebne zrele krvne stanice. To smo već rekli, pa vas neću s time maltretirati. Ovo je prava koštana srž. Ona funkcionira ko vurica, kao i zadarski tornado u najbolja vremena 65. godina, kad je Pincetić vodio i dirigirao našom navijačkom skupinom. Ja sam samo vama pokušao povezati da shvatite kako izgleda zdrava koštana srž. Ona je puna stanica, puna zdravih stanica, mladih stanica koje dobro ovako funkcioniraju. A kod mielodisplazije koštana srž ima specifičan izgled. Značajno je smanjena sposobnost tih stanica. One su kao razrušene, one nemaju više sposobnost da stvaraju zrele sposobne stanice. Izgledaju kao zadar nakon 45. godine kad su ga razrušili. Gledajte kako izgledate zgrade. Nije se u njima moglo živjeti. Tako ni ta koštana srž nema snagu ni mogućnost da stvara zdrave
zrele stanice. Nažalost ili na sreću, Zadar se popravio i može se popraviti. A da li se može Koštana Srž popraviti? Može. Ali ne baš kod svakoga, ali kod nekih može. Imamo mi danas metoda kojima možemo stvar bitno razriješiti. Je li to najveći problem? Što Koštana Srž dobro ne funkcionira, što se razvije anemija i tako dalje. Pa to je veliki problem, ali nije najveći problem. Bar za mene. Ja sam se uvijek bojao kod mijelodisplazije, hoće li se razviti leukemija. Zašto? Zato što te stanice, bolesne stanice, matične stanice, njihova jezgra je nestabilna, ti kromosomi se ne čuvaju dobro. Nemaju mehanizme koji ih dobro kontroliraju i mogu nastati nove promjene, potpuno slične promjenama kod leukemije. I zato se razvija leukemija. Znači, sukcesivno, vremenom se razvijaju promjene koje onda dovode konačno do slike akutne leukemije. I ta akutna leukemija nije baš jednostavna bolest. Znači, to nije najveći problem, nego je nastanak akutne mijelovične leukemije najveći problem. I što je zadatak doktorice Kinde ili naše doktorice koja radi u Zadru? Predvidjeti kada i u koga će se razviti akutna mijelovična leukemija. Strašno je važna kvaliteta života u bolesnika za kojeg smo sigurni da imaju puno vremena dok se razvije akutna leukemija. Ali je strašno važno na vrijeme prepoznati da će se razviti akutna leukemija i te bolesnike onda na vrijeme liječiti agresivno. Ako to ne prepoznamo, ako prođe vlak, onda su i naši rezultati puno lošiji. To ne znači da će u svih oni dovesti do dobrih rezultata, ali moramo bolesniku uvijek pružiti optimalno liječenje u optimalnom trenutku. Zašto? Zašto se razvija akutna mijelovična leukemija? To sam vam već rekao, zbog promjena poput onih u AML. I sad je ovo važno. Što je ključ? Je znači prepoznati mogućnost nastanka akutne mijelovične leukemije. I zato mora bolesnik s mijelodisplazijom dolaziti često doktoru. Mora ga hematolog često pratiti. Mora vidjeti kako se bolest kod njega razvija. Ne zato što se oni vole. Na sreću, oni se postaju veliki prijatelji. Jer kad vi nekoga pratite 5 godina, svaka 2-3 mjeseca, se sprijateljite. To je tako, to tako mora biti. I ono što ja uvijek kažem, koliko god mi vama predstavljamo jednu sigurnost, osjećaj da kod nas ćete dobiti pravu informaciju i pomoć, toliko i vi nas potičete da mi radimo taj posao prepoznajući vas, vašu najužu okolinu, vaše životne probleme, jer nemoguće ih je zatvoriti. I još nešto. Često puta nemamo puno vremena da s vama razgovaramo, jer imamo puno velikih broj bolesnika. I to je najteže pada, jer je važno da vi možete reći sve ono što vas tišti. Ima samo jedan doktor u Hrvatskoj koji je mu ja dozvoljavam da radi relativno kratko s pacijentima. Tu sjedi. Ona može i 5 minuta gledati pacijenta. A drugi ne bi smjeli, morali bi malo duže gledati pacijente. Vi prepoznajete o čemu ja govorim. Često puta dođete u doktora i odete od doktora, a da niste dobili odgovor na ono što vi ste željeli ne čuti, nego da vam razjasni vaš problem. E zato smo mi, da bi prepoznali u koga će se razviti akutna mijelovična leukemija, stvorili prognostički skor ili skor rizika.
kaže ovdje, life without it is longer but boring. Bez rizika da je život duži, ali da je dosadan. Ba me ja ne bih se složio do kraja s tim. Ja ne bih želio imati nekakvu bolest pa gledati u njoj rizik. I osim toga, ne bi se baš ni ja s ovim igrao da budem blizu ove velike psine, da se razumijemo. I šta smo mi načinili? Mi danas znamo da ovisno o zahvaćenosti loza mjelodisplazijom koštanom srži, o broju i tipu kromosomskih promjena, o količini tih vrlo nezrelih stanica u koštanoj srži, smo stvorili prognostički skor koji ima 4 razine, od malog do velikog. Mali znači da će dosta dugo vremena proći da se razvije akutna mjelolična leukemija. A veliki i srednje veliki, tu moramo odmah u akciju. Tu ne treba dugo čekati. Tu ćemo uvijek progriješiti ako predugo čekamo. Iako često puta naše iskustvo nam govori, vidiš, ovaj pacijent se ponaša vrlo indolentno i mirno. Pustimo ga još malo, pustimo ga još malo. I onda često puta se iznenadimo kako ta bolest relativno brzo ode u onu neželjenu fazu. Znači, ovo, AML i MDS su tu vrlo brat i sestra, da ne kažem nešto drugo. I zato je to apsolutna indikacija odmah za kemoterapiju i transplantaciju. Ja neću govoriti o kemoterapiji i transplantaciji, jer to je možda dosadno bi bilo da ja sad vama pričam ko, šta, kako, ali ako nekoga nešto interesira, posebice oni koji su se liječili, koji će se liječiti, o tome se uvijek može malo kasnije nešto više reći. Ne smije se zakasniti, kao što se zakasnilo ovdje, jel? Mi ćemo vidjeti hoće li ovaj Lex Agrokor biti dobar prognostički skor ili neće biti dobar prognostički skor, ali mi smo danas bombardirani sa raznim informacijama i više nitko ništa ne zna. Jel? Mi kod mjelodisplazije ipak znamo. Ako liječimo bolesnika prije nastanka AML, dajmo mu barem 30% šanse boljeg terapijskog ishoda. Zapamtite to uvijek i o tom itekako razmišljajte. To mora biti poruka. Znači, u trenutku kad mi imamo jasne pokazatelje rizika koji je testiran na tisuće i tisuće bolesnika, onda ne smije se čekati. Ne smije se čekati. I ono što je rekla i sestra Ljiljana, ključno je da vi imate kronološku dob i biološku dob. I recimo, ja se ne osjećam da imam 70 godina. To je moja biološka, kronološka dob. A moja biološka je dob 50 godina. Da. Znači vam ja još nešto na kraju pokazati, nešto što je meni moja treća obitelj, prva je moja obitelj, moji unuci, djeca i tako dalje, drugo je medicina, a ovo je treća moja obitelj. Ovi dečki su itekako dugo trenirali da bi došli do zlatne medalje. Oni su sve predvidjeli, su sve scile i haribde, da bi postigli ovo o čemu ja sad vama na jedan način govorim. Ja se nadam da su došli do vas ove moje poruke, ja sam se tu malo igrao sa nekim detaljima koji nisu do kraja vezani uz medicinu, ali moja temeljna poruka je, kad imate mjelodisplaziju, prvo, dobro informirani doktor je conditio sine qua non i medicinsko osoblje svo, medicinske sestre. Drugo, ako bolest progredira, bez obzira što se osjećate dobro i ako ima visoki rizik, morate se liječiti agresivno i transplantacijom za sada, jer je to jedini način da se bolest može uspješno kontrolirati. Hvala vam na pozornosti.
Čekajte. Profesore, nemojte još pobjeći. Profesor nije pričao o kemoterapiji i samoj transplantaciji, pa ako ima neko ko je zainteresiran, može koje pitanje. Nemojte se bojati pitati, jer ko pita, ne smita. Dobro, ako ne, onda ćemo na našeg sljedećeg predavača kojeg isto tako već jako dobro poznajete i kad smo već kod gena i on ima jedan dio naših zadarskih gena, pa smo ga tako malo i prisvojili. Profesor Pejša će nam pričati o nečem malo drugačijem od mielodisplazija, da nam ne bude dosadno, zapravo o limfocitnim tumorima, koji su najčešći tumori, hematološki tumori. Profesor Pejša je pročelnik Zavoda za hematologiju KBC-a Dubrava. Izvolite, profesore. Hvala lijepo, dame i gospodo. Igore, hvala na pozivu. Bili smo lani, rekli su da je bilo dobro, pa smo dobili šansu ponovo razgovarati. I danas, ja u stvari nisam znao u trenutku kad su me pitali da li bi ponovo došao u Zadar, vrlo rado, uvijek u Zadar rado dolazim, pa i ovom prilikom. Pa sam rekao, nek budu belimfocitni tumori, što ja najviše volim, to su vrlo česte bolesti, to su novi lijekovi gdje dolaze do jedne revolucije u farmakologiji, u pristupu liječenja tih entiteta. Međutim, kad sam ja shvatio da se radi o danima mielodisplastičnog sindroma, ja sam jučer malo modificirao svoje predavanje i probao napraviti jedan prelazak sa ove teme na ovu, koliko god to na prvi pogled izgleda da to nije baš ovoga jedno te isto i nije, međutim moguće je uvijek u medicini ići na taj način, jer sve skupa to predstavlja jednu cjelinu i zato mi hematolozi i moramo znati kompletnu internu i znati jedan dobar dio medicine da se možemo ispravno postaviti u tim varijantama. Ovo je zato struktura ovog mog predavanja. Ja ću govoriti o 4 entiteta bolesti limfocita. Nije težnja da se obuhvati sve. Težnje je jedan razgovor, jedno razumijevanje, jedan novi stav, prikazati klasične lijekove u tim bolestima, reći šta bi bilo novo, kakvi su to novi lijekovi koji nas očekuju u budućnosti, jesu oni već tu, koliko smo udaljeni od takvog načina liječenja tih bolesnika i na kraju napraviti poveznicu sa mielodisplastičkim sindromom, jer mi danas lijepo je biti agresivan. I moramo u određenim situacijama, neminovno je to da spasimo život. Međutim, to zna imati svoju veliku, veliku cijenu, pa dolaze vremena, nadamo se, uskoro i u Republici Hrvatskoj, gdje ćemo moći aplicirati nove lijekove za koje mislimo da bi bili manje mutageni i na taj način manje dovodili do razvoja mielodisplastičkog sindroma kao sekundarne pojave uslijed liječenja nekih drugih tumora. I na kraju ću vam kratko na jednom dijapozitivu pokazati da novi lijekovi ne samo da vjerojatno ne izazivaju MDS, nego mogu biti vrlo korisni u liječenju MDS-a. Ovo je jedan pregled, kronična limfocitna leukemija, lani smo razgovarali o tome i ovdje, ili radi ovo svjetlašce, radi, vidite da negdje tamo od 60. godina pa narednih 20 godina u toj bolesti bili smo zadovoljni da sa lijekovima koje zovemo alkilirajući lijekovi, klorambucil je to uglavni, držimo nekako bolest pod kontrolom, ali ti lijekovi nisu uopće ulazili u biologiju te bolesti. One su smanjivali tumorsku masu i tako, na neki način se malo ta bolest regulirala. Ja ću odmah ovdje pokazati vam jedan lijek koji se zove bendamustin. Vi ste možda bili, neki su možda i liječeni tim lijekom. To je novi lijek nama, stari lijek u farmakologiji. 62. 63. istočna Njemačka, željezna zavjesta, lijek ostaje u istočnoj Njemačkoj, ne prelazi tu barijeru do prije nekakvih 10 godina. I to je, recimo, lijek iz tog doba, međutim, malo kod nas vježi. Nakon toga, 80. do 2000. novi lijekovi analozi jedne druge varijante, drukčija kemijska struktura, fludarabin, u kombinaciji sa ciklofosfamidom pokazuje vrlo dobre rezultate, bolje od onih prije toga
u bolesnika sa KLL-om, ali za malo mlađe bolesnike nisu svi mogli trpiti takvu intenzivnu terapiju. I onda najvažnija stvar zadnje vrijeme, vidite tu negdje oko 2000. je rituximab, ovdje piše baš ovoga ime lijeka Mabtera, rituximab, koji dodatkom uz kemoterapiju daje odlične rezultate. To je stvarno jedna revolucija bila, jedan veliki benefit za bolesnike. Nakon toga, evo oko 2010. nove molekule o kojima ću vrlo kratko nešto reći, to su ti novi lijekovi od kojih jedan dio spada u ta monoklonska protutijela. To su antitijela koja su uperena na neka površinu tumorske stanice i koriste naše imunološke mehanizme da tu tumorsku stanicu ubiju, naravno u kombinaciji sa kemoterapijom, u monoterapiji bi ta monoklonska protutijela bila sama slabašna u toj varijanti. I onda potpuno nova jedna varijanta gdje se vidjelo da se mogu blokirati tumorski putevi koji signalizacije između površine tumorske stanice sa njene membrane do jezgre gdje ona dobiva informaciju u svom genomu da postane zločesta. Na tom putu se one mogu specifično inhibirati i tu je jedna nova grupa lijekova vrlo važna danas već u rutinskoj primjeni. Evo, ovo su, možda tu ima bolesnika koji imaju kroničnu limfocitnu leukemiju. Evo ovdje imamo nekakve osnovne protokole, vidite ovaj tu, ova dva lijeka koja su već spominjali u kombinaciji sa rituximabom u odnosu na tu kombinaciju, ali bez rituximaba, pokazuju po prvi put nama da bolesnici mogu dulje živjeti u odnosu na ranije. To je vrlo teško postići u hematologiji da dobijemo produženo sveukupno preživljenje te grupe bolesnika. I to nama standard danas za liječenje ovih bolesnika, ali samo onih negdje do 65 godina, jer je terapija preagresivna za starije bolesnike, pa njima malo dajemo, evo, možda ovu kombinaciju sa bendamustinom, ali pogledajte svagdje monoklonsko protutijelo. I taman kad su svi rekli to je to, tu neće biti nekakvog boljitka, napretka, onda se desilo ovo tu. Vidite, negdje od 3. mjeseca ove godine mi imamo na raspolaganju i u fondu posebno skupih lijekova jedno novo monoklonsko protutijelo, isto upereno na jednaki cilj na tumorskoj stanici, ali bolje, koje se zove, evo, obinutuzumab. I koje u komparaciji sa ovom kombinacijom koju smo rekli malo prije, rituximabom, pokazuje opet bolji rezultat. Dakle, još jedan napredak i još jedno novo oružje u liječenju bolesnika s kroničnom limfocitnom leukemijom. Ovdje su sad nabrojeni ti, vidite, to su ta monoklonska protutijela, to su ovi novi lijekovi koji blokiraju signalne puteve između površine tumorske stanice i jezgre u zločudnim B-limfocitima, a na onoj skemi čak, pošto je malo starija, nije ni bilo ovog lijeka tu koji se zove, vidite, venetoklaks. Šta on radi? Naime, tumor raste na dva načina. Raste zato što se te tumorske stanice umnožavaju, i to se zove proliferacija, ali u mnogim tumorima dolazi do toga da ta stanica postaje imortalna. Dakle, tumorska stanica uopće ne umire. Ona živi trajno i doprinosi povećanju tumorske mase. Za tu imortalnost kriva je ova molekula, krivo ih je više, ova je glavna molekula koja se zove BCL2. I danas postoji lijek koji blokira taj BCL2 i dozvoljava da ta stanica ode u programiranu staničnu smrt, u apoptozu, i na taj način je to novi vid borbe protiv tumora. Isto tako, tumorske stanice, ne samo u KLL-u, nego inače, žive u svom okruženju, u mikrookolišu jednom, koji često je protektivan i čuva ih od lijekova i čuva ih od imunoloških efektora naših vlastitih, da ne mogu biti eliminirani iz organizma i na taj način podržavaju rast i opstanak tumora. U toj skupini lijekova koji djeluju na taj način da više ne pruža selektivnu prednost rasta tumorskoj stanici po pitanju tih okolišnih struktura, razvijena je ta nova skupina isto i primjenjuje se nova skupina lijekova koje se zovu imunomodulatori, i tu nam je glavni lijek lenalidomid.
Ovdje imamo na shemi ovo što smo rekli, monoklonska protutijela djeluju, vidite, novu strukturu koja se zove CD20. Ovo su pregled tih puteva od površine stanice prema jezgri, a na ovu jezgru djeluju oni stari lijekovi potpuno neselektivno, ali ne samo na jezgru tumorske stanice, nego i na jezgru zdravih stanica i tkiva. I ti su lijekovi prilično neselektivni i toga se želi moderna medicina riješiti. Dakle, mi svi jedva čekamo da nemamo agresivne terapijske metode pa ni transplantaciju, kad budemo imali pametne lijekove koji će moći nadomjestiti taj način liječenja. Ovo je ta BCL2 inhibicija o kojoj sam govorio, vidite, jedna dugo živuća tumorska stanica zato što je blokiran proces umiranja te stanice. I kad lijek blokira tu molekulu koja nam čini problem, dolazi do umiranja te stanice i do ovoga smanjenja tumorske mase. Taj lijek isto ide uglavnom u kombinaciji, on još nije u rutinskoj kliničkoj praksi, ali ima već odlične rezultate i ovoga koristi se u liječenju B limfocitnih tumora. Kratko Hodgkinov limfom. Ne znam ili ima bolesnika ovdje sa koji su liječili Hodgkinovima, dva glavna protokola. Jedan je ABVD, nešto češće, a rijeđe eskalirani bikop koji uglavnom dajemo kod izraženije, proširenije, agresivnije Hodgkinove bolesti. Pogledajte ove lijekove koji su tu unutra, vidite, koji su sadržani, nije nam cilj da ih ovoga pojedinačno iskazujemo, međutim vidimo da imamo puno lijekova jer kombinacija lijekova djeluje na taj način da nema aditivnu toksičnost, a djeluje na različite cikluse, na različite mjesta ciklusa tumorske stanice, na taj način pomaže da ubijemo tumorsku stanicu. U toj se bolesti također često kombinira i zračenje uz ovu kemoterapiju, što je dodatna jedna noksa organizmu i što organizam pamti. Ako bolesnici sa Hodgkinovim limfomom, koji mi liječimo otprilike 85%, dakle danas je otprilike 85% bolesnika sa Hodgkinovim limfomom izliječeno, onaj drugi dio ide u relaps, od tih koji idu u relaps, polovina je izliječena sa drugom kemoterapijom koja završava konsolidacijom, podebljanjem tog rezultata sa autolognom transplantacijom krvotvornih matičnih stanica. Međutim, evo, ovo sam samo htio pokazati ovdje. Ovo je, vidite, površina te tumorske stanice u Hodgkinu koja se zove, evo, ovako, Richtenbergova i na toj površini postoje molekule koje su označene sa CD30. Danas mi imamo imunoterapiju i u Hodgkinovoj bolesti i to je već u rutinskoj upotrebi i imamo mogućnost liječiti relapsno refraktorne bolesnike ili konsolidirati ih nakon transplantacije sa lijekom koji se zove brentuximab vedotin, vidite, koji djeluje preko te CD30 stanice, nosi jedan mali otrov na sebi, ulazi u stanicu i na taj način ubija tumorsku stanicu u Hodgkinovom limfomu. Potpuno nova koncepcija liječenja ne samo Hodgkinovog limfoma, nego i drugih tumora, ne mora biti čak ni hematološki tumor, je to da se danas znaju mehanizmi na koji način dovesti do deblokade vlastitog imunološkog sustava da ubije tumorsku stanicu. Glavni problem tumorske imunologije je činjenica da mi, dok smo još imunokompetentni, u početku dobijemo tumor. Organizam u početku potpuno imunokompetentan. Nije imunodeficijentan. I zbog čega dolazi do razvoja tumora u tom trenutku? Danas se znaju ti nekakvi mehanizmi i evo vidite, jedno od tih saznanja je dovelo do toga da imamo protutijela koje razbijaju taj blok i da imunološki efektori, kao što su naše T limfociti, one NK stanice, dolaze do tumora i ubijaju te tumorske stanice. Ovo se koristi vrlo uspješno, recimo, i u liječenju Hodgkinovog limfoma. Šta o nehodgkinovom limfomu? To je ovdje o ovom velikostaničnom belimfomu koji je najčešći u toj grupi kao predstavnik. Vidite, imamo onaj naš čop, to znaju pacijenti za taj čop, ne treba puno lijekova govoriti kad se govori na ovakvom skupu, međutim, vidite, to su ti lijekovi koji su u tom čopu, u tim dozama, kad im se doda rituximab, kao u kroničnoj limfocitnoj leukemiji, imamo
puno bolje sveukupno preživljenje nego kad taj rituximab, to je ta aptera, vidite, kad to nismo dodali. Ovo je dugi follow up, dugo praćenje, preko 10 godina i taj dobar rezultat se zadržava. To nije slučajno, to je sigurno tako. U ovoj skupini bolesnika u relapsu, ponekad i u prvoj liniji, možemo također ići na autolognu transplantaciju krvotvornih matičnih stanica da poboljšamo mogućnost izlječenja tih bolesnika. Jer danas, otprilike vidite ovdje, ipak mi imamo 30-40% bolesnika koji od tog limfoma nisu izlječeni. Izlječenje je recimo 60%. I problem je šta s tom skupinom bolesnika, na koji način popraviti terapiju da i oni dođu u grupu izlječenih bolesnika. Ja ću, evo, prvo ću reći ovo tu. Ovo je ove godine bilo u Luganu, na ovom našem limfomskom kongresu. Pa je pitanje, šta mi od ovih silnih novosti, novih znanja, 2017. možemo reći na koji način liječimo velikostanični B-limfom? R-CHOP kao i prije 10 godina. Jer drugo, ništa nismo sigurno dokazali da je bolje. Međutim, ovo pokazuje, vidite, ovaj jednu silaznu putanju, da što imamo izraženije faktore rizika, to nam je taj R-CHOP slabiji. I najvjerojatnije, ne najvjerojatnije, on je neadekvatan, ali pitanje je imamo li danas šta bolje. Koje su to skupine bolesnika koje vjerojatno nisu za terapiju R-CHOP-om? To su oni koji su visokog rizika po nekakvim parametrima, po našem IPI skoru. To su stariji bolesnici, vidite ovdje, stariji bolesnici nemaju dobre rezultate na R-CHOP. I to su bolesnici koji imaju drugčije genske promjene o kojima ste čuli na jedan prihvatljiv način u prethodnom izlaganju, koji pokazuju nekakve genetske promjene i koje znamo da nam ne odgovaraju dobro na R-CHOP. Mi danas znamo koji su to bolesnici. Čuli ste FISH i tak dalje. Ima i skupljih i boljih metoda da sigurno saznamo koji su bolesnici sa promijenjenim genomom i koji neće dobro odgovoriti na R-CHOP. Oni su ovdje opisani na ovaj način, za vas ovi termini nisu bitni, ali vidite, taj nekakav mik koji se pojavljuje, koji nije dobar, pokazuje da je prognoza tih bolesnika na R-CHOP puno, puno slabija nego kod onih koji nemaju kompliciranu bolest na taj način. Jedan od problema kod bolesnika, jer smo čuli da su bolesnici to starije životne dobi, ne samo sa MDS-om, nego i sa limfomima, pogotovo sa agresivnim limfomima, medijan je isto i za 60. godine života. Zbog komorbiditeta, od kojih je možda najvažnije kardijalni, srčani, mi danas tražimo alternativu za lijek koji se onom čopu zvao adriamicin, doksorubicin, on je kardiotoksičan. I vidite, mi recimo u našoj, u mojoj bolnici, a sve više toga i u drugim, na drugim hematologijima, to smo implementirali u naše nacionalne standarde za liječenje bolesnika sa limfomima u nekim oblicima. Kad se taj lijek primjenjuje kroz jednu kontinuiranu infuziju malo duže, što nije komforno, ali je puno poštednije za srce nego kad damo, recimo, u dripu doksorubicin kao što se to daje u čopu. Imamo mi i modernije, skuplje metode, ali, evo, liposomalni oblik doksorubicina i jedan novi lijek koji se zove Pixantron, koji su tu, koji nam mogu pomoći u toj situaciji kad imamo kardiotoksičnost. A ova monoklonska protutijela su i tu. To su tumore limfocita, sve su to mogućnosti da se sa sličnim lijekovima kao u KLL-u liječe i ove bolesti, vidite, ovoga. Tako da ti novi lijekovi očito dolaze, kao što dolaze nove dijagnostičke metode. Ovo tu je za nas još naučna fantastika, ali nije teško za shvatiti. Imamo jednu metodu koja pokazuje da li su nam geni vrući, eksprimirani, da li sintetiziraju proteine ili su mirni, zeleni, ili su vrući, crveni.
I mi vidimo da u ovom našem limfomu, za koji smo mi mislili da je on uniforman, da je to jedna bolest, da to uopće nije jedna bolest, da je to jedna heterogena skupina bolesnika i da bi bilo jako pametno kad bi mi znali koji su ovi crveni, koji su zeleni, koji su šareni. Mi to ne možemo danas na ovaj način, jer je ovo za eksperimentalne uvjete, međutim možemo i drugim metodama, recimo imunohistokemijom, pa bar se tu negdje približi tome fiše, malo doći otprilike do nekakve istine i reći ova skupina bolesnika vjerojatno neće odgovoriti na ovu terapiju adekvatno. Ovo tu ovisi odakle je tumor počeo, iz kojih dijela limfnog čvora. I to mi zovemo onda, vidite ovoga, stanica porijekla, cell of origin. Jel? I da li mi možemo danas koristiti tu spoznaju i tim bolesnicima sugerirati novu terapiju. Tu smo negdje ispred. Još nismo sigurni, ali to vrijeme sigurno dolazi i recimo neke od tih molekula koje su ovo to je B, greška, vidite, tu su negdje nekakve male molekule koje će vjerojatno biti zajedno sa imunokemoterapijom za određen tip bolesti puno bolje nego što je sama kombinacija koju zovemo R-CHOP. Kratko, multiplim mijelom, dakle, druga najčešća hematološka neoplazma multiplim mijelom, najčešće su limfomi. Ovo su standardne terapije, VAD koji polako se napušta, vjerojatno ima tu poneko koji je liječio multiplim mijelom. Vidite, mi danas imamo već nove lijekove ovdje, kao što je ovaj bortezomib, kao što je talidomid, kao što je revlimid, u tim nekim kombinacijama. Kod multiplog mijeloma isto idemo već u prvoj remisiji, dakle, kod bolesnika koji nemaju kontraindikaciju za transplantaciju, to je do 65, ali danas je do 70, pa i do više godina, jer čuli ste, važnija je biologija nego kronologija. Ako je neko potpuno zdrav, bez puno komorbiditeta, nema veze što ima 68 godina ili 71 godinu, on može biti kandidat za i može ići na autolognu transplantaciju. Jer do sada se pokazalo i ništa nije bolje. Čak ni ovi novi lijekovi nisu bolji ako se kompariraju sa grupom koja ne ide na transplantaciju. Transplantaciju se treba ići u ovoj dijagnozi, u ovoj indikaciji. Apsolutno još uvijek, bez obzira na nove lijekove. A ovo su, vidite ovako, tu je negdje autologna transplantacija u multiplom mijelomu. Pa jedno, ovako, 20 godina je bila jedno zatišje, a onda cijela bura novih lijekova o kojima smo već nešto rekli, a one o kojima ćemo samo dvije, tri rečenice reći, to su novi inhibitori proteasoma. Dakle, ovako, u našoj stanici postoji jedna struktura u stanici koja djeluje kao, recimo, jedan tunel u koji ulaze oštećene bjelančevine, obilježene oštećene bjelančevine koje treba eliminirati. I izlaze van razbivene. Stanica koja luči najviše bjelančevina bit će najbolji cilj i meta za inhibiciju ovakvih struktura, a to su stanice multiplog mijeloma, jer sintetiziraju imunoglobuline koji su bjelančevine. I tu mi imamo, osim našeg bortezomiba, još dva nova lijeka, karfilzomib i ixazomib, koji su nama ili u kliničkim studijama ili su ovoga iz milosrdne donacije kod nekih bolesnika sa odličnim rezultatima. To bi bilo novost, znači inhibitori proteasoma. A ovdje vam pokazujem jednu krivulju koja nedvosmisleno pokazuje da ako kod tih bolesnika upotrebljavamo nove lijekove, da imamo puno bolji rezultat u preživljenju nego ako idemo sa klasičnom terapijom. I sad, kratko, vidjeli ste Hodgkinov limfom, vidjeli ste otprilike lijekove koje mi tu imamo. A ja ću, da ne duljim, ne kompliciram sa puno ovih imena, reći da citostatici koji su iz grupe takozvanih alkilirajućih lijekova, koji su antraciklinski antibiotici i jedna grupa koju zovemo inhibitori topoizomeraze, dakle, to su sve lijekovi koji ubijaju tumorsku stanicu, ali prilično neselektivno djeluju na druge stanice, imaju potencijal razvoja mijelodisplastičkog sindroma. Ako mi uz ove lijekove
još imamo zračenje i ako imamo autolognu transplantaciju krvotvornih matičnih stanica, onda je to značajan rizik za razvoj mjelodisplastičkog sindroma. Smatra se da sama autologna transplantacija sa lijekovima koji se koriste za takozvanu mijeloablaciju, za poništenje svega, pa mi računamo da će to ubiti onu zaostatnu zadnju tumorsku stanicu, ima potencijal razvoja MDS-a nakon 10 godina otprilike 10%, što je puno. A mi smo smatrali da je to jedna manje, malo toksična metoda, je neposredno, ali kad se to dalje prati, onda vidimo da to nije baš tako benigno i jednostavno. Evo vidite, u non-Hodgkinovom limfomu, ovo je ono crveno što vam curi, koje je dobivao ČOP, ono crveno, to je taj adriamicin, vidite, ili ciklofosfam, je lijek bez kojeg mi ne možemo dan danas, a sintetiziran je prije 60. godine. I mi se pitamo koliko smo moderni. Znamo puno, međutim, mi danas kombiniramo lijekove, recimo, iz 62. sa lijekovima iz 2015. godine. Nismo se još potpuno oteli od njih, oni su još uvijek tu i nama zbog toga, prema današnjoj temi, kad govorimo samo o ovome, prijeti MDS sekundarni, jatrogeni, uslijed primjene tih lijekova, jer još nismo uspjeli zamijeniti stare lijekove sa tim potencijalom, sa novim lijekovima, to još jedno vrijeme neće ni biti moguće. Ali to, ta vremena očito dolaze. Evo ga. Znači, isto samo da vidite ovo, evo ovaj bendamustin koji je novi, ali je starog kova, pokazuje sve više zube. Ima vrlo tako ovoga, isto značajan potencijal razvoja i mijelodisplazije i jedne dugotrajne limfopenije sa imunoparezom. Ti bolesnici kad prime malo veću dozu, onda znaju imati nula limfocita, jedan dugi period sa velikom šansom da se dobije nekakva ozbiljnija infekcija. U multiplom mijelomu kombinacija takvih lijekova sa zračenjem i autolognom transplantacijom, rizik od MDS-a, i to bi bilo ono gdje su ti lijekovi, ovi stari, rizični za razvoj MDS-a. U ovim novim lijekovima koje mi danas koristimo, sjećate se kad sam govorio malo o imunomodulaciji, o lijeku koji se zove lenalidomid, taj lijek pokazuje, kontra pokazuje visoku učinkovitost u jednom malom segmentu mijelodisplastičnog sindroma koji se zove 5Q- sindrom. Radi se o izoliranoj deleciji kraka petog kromosoma i to je poznati entitet. Ti bolesnici najčešće imaju jednu refraktornu anemiju i ako nema dodatne citopenije imaju mali potencijal prelaska u akutnu leukemiju i ono što je vrlo interesantno, odgovaraju izuzetno dobro na lenalidomid jer probivaju blok od te anemije i dovode praktički do normalizacije stanja. Kad mi govorimo o kvaliteti života, ja nisam vidio veću od ove, ovo je jedna bolesnica, moja bolesnica koju liječimo u Dubravi i nisam uspio, sam rekao da sam promijenio taktiku kad sam vidio da je MDS ažurirat ovaj grafikon, i koja je prva, a ja mislim još uvijek jedina u Hrvatskoj koja je dobila lenalidomid za 5Q- sindrom i koja je tu došla, nama je pacijentica, ona tu već jedno 10 godina i koja je dobivala silne transfuzije, koja je razvila jednu hepatomegaliju sa feritinom gotovo 4000, koja je imala povišene transaminaze i počela fizički propadati, išla je prema cirozi jetre. Nabavili smo lenalidomid i počeli terapiju 2014. godine ovdje. Pri toga smo dali već kelatore željeza i došlo je do potpune normalizacije vrijednosti hemoglobina. One su danas takve. Ovo je 15. Ona je na zadnjoj kontroli, ima hemoglobin 147. Ona ima potpuno uredne nalaze krvne slike. Ona ima potpuno uredne transaminaze. Njen feritin je zaostao negdje na 900 do 1000, tu se kreće, takav može i biti bez straha da će biti nekakva dodatna velika toksičnost. Vidite, evo, to je takva bolesnica koja, ovo je feritin, to je jako bitno da je to željezo u organizmu se smanjilo i ona danas potpuno normalno živi bez ikakve terapije. To je prava kvaliteta života, to je pravi odgovor. Ovaj lijek nije etabliran u našim pravilima za liječenje ove skupine bolesnika, što je strašno velika šteta.
Ovo je lijek zbog kojeg se isplati prodati vikendicu i kupiti ga ako ste od toga bolesni dok ga ne možete nabaviti na drugi način. Jer ovo se dešava u visokom postotku, dapače, ona je dobila samo 9 ciklusa terapije i nakon toga ona već sad jedno 2 godine je bez terapije potpuno dobro. A sve govori da par tabletica i par ciklusa, ako se ponovi bolest ponovo, opet vraćanju u jednu takvu odličnu remisiju. Evo. Znači, to je evo primjer da jedan lijek koji mi znamo iz liječenja B tumora odlično funkcionira u mielodisplastičkom sindromu. Ono što ja mislim da bi bilo jako važno u okviru udruga bolesnika raditi, a što bi isto bilo bitno da mi doktori budemo malo proaktivniji u tome i da počnemo mijenjati svijest u onome što je oko nas, jako su važni mediji, a ono što u Hrvatskoj sigurno nije dobro danas, je to da smo vrlo konzervativni po pitanju pristupa kliničkim studijama. Svi ovi novi lijekovi o kojima smo danas pričali, o kojima se pričalo i prije toga, su rezultat takvih kliničkih studija. Ovo je jedna, vidite, NCCN, mi uvijek citiramo, to nam je kao Biblija naša medicinska. Kad oni nešto imaju algoritmu, to znači da je to skoro sigurno dobro. Nema bolje varijante za bolesnike u onkologiji općenito nego sudjelovati u kliničkoj studiji. Najvjerojatnije da ćete dobiti najbolji lijek u tom trenutku. Ovo je nosanja iz Alana Forda. Ja njega nisam stavio kao šalu za kraj, nego ga sam stavio ovdje da po pitanju tih kliničkih studija pokažem naš status i naš stav oko toga. Nosanja prosi, a goveđa kost čeka iza ugla, a zove se participiranje u kliničkoj studiji. Evo, hvala. Dapače. Možda zanima me ovaj gišejd, odnosno ako je količina feritina u krvi visoka, dakle oko 2500, i nakon prestanka uzimanja gišejda, ako se krvna slika popravi, dakle nakon transplantacije, šta se onda događa? Je li taj feritin pada, sam od sebe se može... Ovako, znači evo ja sad ne znam konkretnu situaciju, međutim ovako, ako vi imate, dakle, zašto dolazi do visokog feritina u MDS-u, u ovoj našoj pacijentice? Pa da, zapravo zato što ovoga ona normalno unosi željezo i inače, a najviše zbog transfuzija, jer ona bez njih ne može živjeti. Ova žena je dobivala 10 godina transfuzije, vrlo često, i feritin je otišao gore. Kad vi probudite hematopoezu, ja mislim da je njoj više pomogao lenalidomid indirektno za smanjenje feritina nego sami exjade. Jer mi smo probali exjadom, jer i prije toga padalo je to, ali ne naročito. Ali kad je ona stvorila umjesto 1,5 svojih 5 miliona eritrocita, onda je tih preostalih 3,5 miliona eritrocita počelo trošiti reverzibilne rezerve željeza koje se zovu feritin i njih smanjiti. A kad vi smanjite feritin, to znači da će vam manje željeza odlaziti u onu ireverzibilnu varijantu koja se zove hemosiderin. A hemosiderin će biti blokiran retikuloendotelnim stanicama, kad to ne bude mogao, željezo će ići u parenhimne organe i praviti hemokromatozu. Ako ima još pitanja, nemojte se ustručavati, samo pitajte. Ovdje smo zbog vas, jel da? Ako ne, ja mislim da vam je već dosta doktora i medicinskog osoblja, pa sad pozivam gospođu Anu Mrčić, jednu živahnu gospođu. Zašto živahnu? Gospođa trči maraton. Nažalost je zbog naše današnje teme, zbog mielodisplazije, morala kratkotrajno prekinuti taj maraton jednim šprintom u borbi protiv mielodisplazije, ali nadamo se da će se uspješno vratiti svom maratonu. Izvolite, Ana. Dobar dan svima. Evo,
Kao što je reče doktorica Kinda, trenutno je prekinut taj maraton. Ja sam inače jedna od svježije transplantiranih pacijentica. Prije nepuna 4 mjeseca transplantirane su mi krvotvorne matične stanice na kliničkom bolničkom centru Rebro. Sve je odlično prošlo, sada imam odličnu krvnu sliku, također hemoglobin 136 u zadnjem nalazu. I kao ako možda zanimljivo spomenuti da sam na dan transplantacije imala 5 trombocita, a 15 dana nakon toga 231, što je moj rekord uopće u broju trombocita. Ne sjećam se da li sam ikad toliko imala. Inače, moja kronološka dob jednaka je biološkoj dobi doktora Labara, tako sad možete, ako ste dobro pratili njegovo izlaganje, onda znate koliko imam godina. Ja ću vam nešto malo reći zapravo o tome kako sam se ja snalazila ovih 7 godina sa bolešću MDS. Ovo što mi se malo ruke tresu, to nije od treme, jer ja baš nemam tremu, nego je to malo ciklosporina. Da. Pa je to isto već teret, ali malo me izglobovi bole. Naime, ovdje na slici možete vidjeti da nisam bila uvijek ovako čelova. A s druge strane su moje najvrijednije medalje sa europskih i svjetskih prvenstava u atletici, dakle za veterane, odnosno veteranke, o kojima ću vam nešto malo kasnije reći. Znači, ja sam se počela, u mladosti sam se bavila atletikom, a počela sam se veteranski baviti godinu dana prije nego što sam saznala da bolujem od MDS-a. Dakle, to je bilo 2010. godine. Evo, ono što je sestra Bomper rekla u svom prvom izlaganju, da se obično ljudi pitaju zašto baš ja i da su u šoku, ja zapravo nisam nikad to postavila pitanje, jer uopće sebe nisam jedan dug niz bolesti godina niti smatrala bolesnom. Čak sam rekla profesorici Ostojić koja me vodila da ja nisam bolesna, ne? Onda me ona počela zadnjih par godina uvjerava da ipak jesam, pa sam onda nekako i to prihvatila. Ali uglavnom, ja sam već prvi susret sa rijetkom bolešću imala u trudnoći, dakle pred kraj trudnoće, kada sam imala, to je dijagnosticiran mi HELP sindrom sa krvarenjem iz nosa koje nisam mogla sama zaustaviti, već su mi morali tamponirati nosnice i jednostavno sam morala u roku 24 sata, kao što su mi rekli, roditi da bi uopće sačuvala živu glavu pod transfuzijom. Dakle, to je moj prvi susret sa transfuzijom, a moj zadnji je bio prije 3 mjeseca. Dakle, poslije toga nisam imala srećom niti jednu transfuziju. Dakle, trombocitopenija je bila ta koja je, recimo. Evo ovako, sad 2013. godine počela sam u stvari sa ovim malo većim sportskim uspjesima. To je moja prva MDS medalja na europskom prvenstvu u Španjolskoj 2013. godine, koja je inače bila moja najuspješnija atletska godina. Pa ću vam samo ukratko, evo, tu možete vidjeti, tu sam osvojila zlato na svjetskim veteranskim igrama u Torinu. Tada sam imala trombocite 27 i zapravo sam bila dosta zadovoljna, imala sam ih prilično koliko sam poslije. Hemoglobin 96. Iste te godine, malo mi se već počeo smanjivati broj trombocita, ali svejedno i dalje sam trenirala i natjecala se i tu sam osvojila 2 medalje na svjetskom prvenstvu u Brazilu. 2014. postala sam evropska prvakinja. Trombociti su već pali ispod 20, hemoglobin 75, leukociti 2,7, ali tad sam već počela dobivati transfuzije, tako da sam bila u tom, dobivala sam dakle tu potpornu terapiju, uglavnom transfuzije eritrocita, trombocita nekako manje, vrlo rijetko, samo prigodno. Ne znam je li ovo radi. Samo prigodno, znači prije nekih stomatoloških zahvata, obzirom da sam imala parodontitis koji mi je jako zagorčavao život jer nisam mogla normalno tretirati ga pravilno i zbog toga sam imala dosta izražena krvarenja iz zubnog mesa. Dakle, ona jednostavno bila su mi usta doslovno non stop krvava. Išla sam na doping, zvali ovaj.
nisam. Ali ja sam i nakon transfuzije imala eritrocita, odnosno hemoglobin ispod 80, uglavnom uvijek. Dakle, par puta dok smo radili poslije, moj hemoglobin je znao biti 53 do recimo ili 60, tako da je ovaj doktor jedan u dnevnoj bolnici kad sam došla na transfuziju pa je vidio nalaze da imam 53 hemoglobin, onda je rekao, a vi ste živi, mislim čudio se, kako ste vi došli u bolnicu, pa rekao, dovezla sam se, pa jel vi gospođo išta možete, pa je rekao, pa kako je to pitanje, mogu sve, naravno, šta to ne mogu, jučer sam bila na treningu, ja? I onda on nije mogao doći sebi i rekao, pa kako na treningu, pa vi sa takvim hemoglobinom možete dobiti srčani infarkt kad god hoćete, a sa 10 trombocita možete iskrvariti skakajući troskok, ja? I tako uglavnom malo su se čudili neki koji su me manje poznavali, a ovi ostali su već znali, evo i sestra Ljiljana i moja profesorica koja je prvi put kad smo se sreli, da usput to spomenem, ona je rekla, bavite se sportom, a to morate zaboraviti. Ja sam rekla, koliko dugo? Zauvijek. Ja sam se prepala i tad sam išla na kontrole svaka 2 mjeseca. I ja sam se stvarno prepala i mjesec dana zbilja nisam trenirala. Međutim, nakon mjesec dana mi je već bilo dosta te pasive, pa sam odlučila se vratiti natrag treningu i kad sam došla nakon 2 mjeseca na kontrolu, ona je prvo pitanje, dobar dan, kako ste? I ovako upitnik je bio iznad njene glave, jeste me poslušali? A ja sam rekla, jesam, prvih mjesec dana, a drugi mjesec sam slušala sebe. I ona je rekla, a znala sam. Ne? Tako da uglavnom od onda više nije ništa, ništa mi zabranjivala, ali počela je upisivati moje sportske rezultate u povijest bolesti, pa je rekla, čujte, nek se nađe, jer ako bude nekih problema, da se zna zbog čega je to, zato što ste skakali. Ja? A ja kažem, a ako ozdravim, ona je rekla, a pa svejedno, onda ću se pohvaliti, reći, evo vidite, vi ste skakali pa ste zato ozdravili. Ja? Uglavnom, ona je pisala sve što se događalo, pa evo, to su znači iz 2015. nove 2 medalje sa europskih igara. Krivo. Napred. 2016. godine, kada su već liječnici vršili malo veći pritisak na mene da se konačno odlučim za transplantaciju krvotvornih matičnih stanica, obzirom da su nalazi bili sve loši, meni je naravno bilo sve teže i trenirati. Evo, to je ono što je govorila sestra Pomper, da normalno umor i tako dalje na treninzima koje sam imala 5 do 6 puta tjedno, jasna stvar da ono kao što je naša sestra rekla, odmah nakon transfuzije, prvi tjedan treniram odlično, nema nikakvih problema, kao da sam nova, iako imam hemoglobin 80 recimo, i tada nakon transfuzije, drugi tjedan već malo nešto teže, treći još teže, a četvrti samo čekam kad će doći onaj dan kad trebam ići u dnevnu bolnicu. Ja? Međutim, evo, i sa trombocitima 11, hemoglobinom 60, ja sam svejedno otputovala u Australiju i tamo osvojila zlato na svjetskom veteranskom prvenstvu za atletičarke, žene u dobi od 45 do 50 godina. I konačno sam ipak, jer moram to napomenuti, dakle meni su liječnici savjetovali još 2014. odlazak na transplantaciju. Tada su mi i brat i otac tipizirani, međutim niko nije bio odgovarajući, nešto kasnije i sin koji je haploidentičan, dakle poluidentičan, što također nije baš bilo naročito dobro. Ja sam nekako se dogovorila, da tako kažem, ja, sa liječnicima, odnosno sa profesoricom, da bi ja još uvijek malo čekala, da se ja osjećam super, sjajno, da ja imam povjerenje u svoj organizam, da treniram, da moja kvaliteta života se nije ništa smanjila, da, eto, nažalost, ovisim o tim transfuzijama, ali se doista dobro nosim s bolešću, koju sam možda tada tek počela priznavati da je imam. I nekako sam se odlučila 2017.
pošto su me uvjerili da moram biti dovoljno bolesna, a to već jesam, ali ipak još i dovoljno u dobroj formi, odnosno dovoljno mlada, neka je to i 49, ali svejedno, da mogu to sve izdržati. Smatrali su da sam u dobroj formi, fizičkoj i psihičkoj, u dobroj kondiciji, da nemam nekih drugih problema osim ovoga sa koštanom srži i da bi zapravo se trebalo odlučiti na to, da to je jedini način izlječenja. Odluka nije bila mi baš laka, ali eto, odlučila sam se i dok sam čekala, to ću prvo reći, znači ovo sam 2017, znači nakon što sam potpisala papire da sam suglasna sa transplantacijom i dok sam čekala da se nađe donor, ja naravno nisam isto mirovala, nego sam jasna stvar trenirala i otišla u Južnu Koreju i tamo sam osvojila srebro na svjetskom dvoranskom prvenstvu u atletici. Evo tu vidite na slici. Ops, malo imam problema sa orijentacijom, pa čak i na ovome. Evo, ta odluka o transplantaciji, nju sam donijela 28.2. na dan rijetkih bolesti, onako malo simbolično, jel, pošto sam ja stručnjak za rijetke bolesti već, od HELP sindroma do MDS-a. I tako da, konačno, doktorica Mandac, koja je u stvari za mnom trčala po bolnici par puta, gospođo Mrčić, hoćete vi će popisati te papire, dogovorili smo se oko nove godine i tako dalje, a to je već bio kraj drugog mjeseca i konačno, eto, sam ja to potpisala i nakon toga, velim, otišla još na natjecanje. Prije nego što, evo, malo gledate kako to sve skupa sam ja izgledala, izgledam. Uglavnom, sam u cijelom tom vremenu, dosta brzo mi se našao donor, već nakon mjesec dana čini mi se da su me zvali iz bolnice, pa sam onda čak i otišla u bolnicu na jedan dan, onako čisto malo kao generalna proba da probam kako to sve skupa izgleda, skoro su mi već ugradili kateter, pa su onda javili da je donor bolestan, ja govorim sad u muškom rodu, radi nekakve anonimnosti. Tako da sam puštena i onda sam imala 2 tjedna slobodno prije pravog hospitaliziranja i naravno ta 2 tjedna sam išla i na izlete, još obavila 2 natjecanja, tu lokalna u Bosni i Hercegovini i tako okolini, tako da malo eto, popunim to vrijeme prije nego što me zatvore evo ovdje. U početku sam tako držala svoju kosu, nisam je dala, međutim na dan transplantacije su me nagovorili pa je došao briso jedan. Ja sam do duše bila onako pod temperaturom oko 39, sva sam se tresla i nakon primanja trombocita i transplantata i tako dalje. I jednostavno sam onako sjedila u polusnu, on je to tamo, ja sam rekla 2-3 cm nek bude kosa, to je ovako kao što izgleda na drugoj slici, ali to je već kad je otpala. I na kraju kad je on otišao, to je bilo već navečer, ja sam jednostavno još me pita da li da vam sačuvam jedan pramen, ja rekao ne, samo vi odite, kakav pramen, samo da ga riješim se, ja. Uglavnom nisam niti pogledala ogledalo kako izgledam do sutra dok se nisam probudila, jer jednostavno nisam imala snage niti dok upatila otiša. Evo, tako onda je počela opadat, tako ostalo je nešto malo prorijeđeno, evo to sam sve ja. Bila sam u bolnici 33 dana, mislim da je to rekordno brzo da sam izašla, čak sam imala punkciju koštane srži 24. dana, ne 25. Tako da je to bilo super. Evo, ovo samo moj danas 116. dan novog života. Trebala bi uskoro slaviti 50. rođendan, ali nekako u stvari sad ću slaviti dvostruko. Tamo u 27.6. ću slaviti prvi rođendan, ja? Pa onda će biti 58 mjeseci. Ja? Evo, ja sam tu napisala nekih par stvarčica što je možda, čime sam se bavila u bolnici. Prvo što sam odmah već drugi dan napisala pismo donoru koje je proslijeđeno u registar. Dakle, moj donor je iz Hrvatske. I ja sam doista bila sretna da imam tu priliku da nekako zahvalim, koliko god sam u pismu napisala zapravo da ne mogu nikad i nikad neću moći dovoljno zahvaliti na tome što mi se daje, ali da ću eto pokušat na svoj način pomagati drugima i pomoći im da se oni lakše nose sa svojom bolešću.
Već 9. dan nakon transplantacije su počele raditi stanice mog donora, što je bilo sjajno. Čak je profesor Vrhovac koji me vodio rekao, pa dobro, možda to još nije to, jer su bili 0,2 leukociti nakon što su bili 0,1, pa možda nije, možda laboratorijska greška, međutim sutra već 0,3, trombociti već 60 i tako počelo sve divljati. Uglavnom, moj donor je čudo koje se meni dogodilo. I sad po nalazima koštane srži ispada da su 100% donorove stanice, moje 0%, dakle moja koštana srži, moja krv zapravo je krv mog donora i neizmjerno sam sretna što se to meni baš dogodilo, jer kad neko kaže ovako, vidi one slike od prije, pa kad me gleda nekad s maskom, ovako kad hodam, pa ono vidim ljudi zagledavaju i tako, i vjerovatno si misle, jo kakav sam ja sretnik ili sretnica, ja sam zdrav i tako dalje, a ja se mislim kakva sam ja sretnica, ja sam dobila novu priliku, novi život, našao se neko tako dobar da je poklonio svoje stanice meni i da mi baš odgovaraju da su identične, i to je stvarno čudo, jel? Ja sam tamo također bila aktivna, dakle nisam propuštala priliku da šećem kad god sam mogla, dakle osim onih nekoliko dana kad stvarno me temperatura totalno smlavila, sam pješačila onih svojih 7 metara sobe po oko 3000 koraka otprilike, što je iznosilo oko 2 km. Nekad još i neke vježbice, ali uglavnom dosta aktivna, a ostatak vremena uglavnom se bavila pisanjem svog bolničkog dnevnika kojeg sam nazvala godišnji odmor u svemirskom brodu, jer je to bilo zapravo u vrijeme godišnjih odmora. Sve moje kolege su bili na kolektivnom godišnjem odmoru, negdje na moru i tako dalje, a ja sam bila u svemirskom brodu, stvarno onako zatvoreno izgleda, vidjeli ste na onoj prvoj slici, doista sve onako srebrnkastim nijansama, kad dobijete ručak, dobijete sve u folijama, tako da sterilizirano i stvarno se i taj zvuk tih klima uređaja, filtriranog zraka i tako dalje, stvarno podsjeća kao da ste negdje drugdje. Tako da sam nekako, i tako su mi i sestre neke rekle, kad sam ja rekla, evo sestro, danas mi baš nešto nije dobro, ali nekako ako odem u krevet i legnem, bojim se da se neću tako lako dići, jel? A ona kaže, ma šta vas briga, samo lezite, odmarajte, imate mjesec dana samo za sebe, radite šta god hoćete, ali stvarno sam zapravo bila na godišnjem odmoru, nije bilo neke velike gnjavaže. Tako da, super, moram još na ovom mjestu reći da sam se najviše od svega pribojavala kako će to izgledat u bolnici, međutim doista moram pohvaliti sve liječnike, osoblje, sestre, pospremačice, svi su toliko brinuli, toliko bili oprezni, i dan danas kad idem na te kontrole paze na svaku sitnicu, što doista je sjajno. Nema niti spremačice jedne za koju mogu reći da kad je ušla da nije rekla dobar dan, kako ste ili danas bolje, tako da stvarno imam tako pozitivna iskustva. I svako koji je bio ovako dugo u dilemi ili koji je eventualno sad u dilemi, bi rekla svakako da se odluči, da se odvaži i krene, jer kao što je profesor Labar rekao, da jednostavno to je jedini način za sada izlječenja, potpunog dakle izlječenja od ove bolesti. Ja zapravo smatram da ja više nemam MDS, možda je meni mjesto sada među zdravima, jel? Jer zapravo i nemam ga, jel? Ne znam kako se sad to tretira. Evo, to je, već sam dijelom i rekla, ali nekako bih htjela još jedanput naglasiti da se doista treba zahvaliti svim ljudima koji pomažu na razne načine, od dobrovoljnih darivatelja krvi, jer ja sam dobila tolikih transfuzija, ko zna koliko ljudi je bilo, a oni su tako samozatajni, nepoznani, anonimni, pojma nemaš ko su. Dakle, da im se zahvalimo također i darivateljima matičnih stanica, darivateljima organa, liječnicima, sestrama, svojem osoblju, a naravno onda i obitelji, prijateljima i svima onima koji su pomagali. Ja? Pa evo, tako sam ja prije 2 godine uz pomoć zaklade Ana Rukavina
na neki način organizirala akciju u školi u kojoj radim, uz pomoć naravno svojih učenica koje su zbilja nesebično radile ne jedan dan, nego jedno 10 dana, radeći koje kakve putokaze kako doći do škole, lijepile plakate po cijeloj lokalnoj zajednici kako bi potaknule ljude da se što u što većem broju da zovu ovoj akciji, u kojoj je prikupljeno 47 uzoraka, odnosno upisano je 47 novih potencijalnih darivatelja, ali još uz to su djeca skupila velika financijska sredstva koje su darovana također zakladi Ana Rukavina. Ono što je meni bitno za ovu akciju je to da sam osobno bila u svih 50 razrednih odjela svoje škole, koja je ogromna, jedna od najvećih u Zagrebu, i svoj djeci objasnila zašto je ova akcija, čemu ona služi, na koji način oni mogu pomoći, i rekla sam naravno vi nemate između 18 i 40 godina da bi mogli darovati, odnosno postati darivatelji, međutim vi ste ti koji možete animirati svoju okolinu, svoje roditelje koji su u toj životnoj dobi, svoje braću, sestre koji su u toj dobi, susjede i tako dalje, ili dati svoj doprinos u obliku 1 kune, 2 ili koliko god želite, jer svaki taj uzorak se mora tipizirati, a to košta, tako da sve im je dakle objašnjeno, sve su znali i mislim da na taj način su prenijeli važnu poruku u svojim okolinama, i htjela bi da u buduće se pojedinci također uključe ovakve akcije, da organiziraju u svojim poduzećima, školama, mjesnim zajednicama, pa čak i privatnim stanovima, kažu da se i to može, da bi što više ljudi se priključilo našem registru koji, koliko znam, je jedan od najjačih na svijetu, što stvarno možemo biti ponosni na to, i ne samo to, ne normalno i da se daruje krv i sve ostalo. Evo, ovdje samo još nešto kao nekakav moj rezime, moja razmišljanja, pa ću ipak sad, već mi se suša u usta, pročitati. To je ono što je i sestra na početku rekla, da postoje osim problema i dobre stvari u ovoj bolesti, odnosno u bilo kojoj bolesti. Ja sam nekako to shvatila, možda u početku to nekome je djelovalo ovako malo i negativno, znači dobiješ dodatnu pažnju koju možda ne bi dobio da nemaš bolest, ali nema veze, šta me briga. Ja. Zatim, svjesnost da život treba živjeti, zatim neke pozitivne odluke koje doneseš tijekom bolesti, da ćeš se možda manje nervirati, to baš nisam uspjela u potpunosti, ali recimo pusti druge da nešto odrade za mene. To je nešto što zapravo cijeli život sam uvijek bila ono, od malih nogu, ne, ja ću to sama, ni slučajno, uvijek sam htjela što prije se osamostaliti to, dok nisam shvatila da jednostavno ne mogu bez drugih, i to kad sam počela dobivati transfuzije krvi. Dakle, tad sam shvatila da jednostavno bez drugih ne mogu živjeti, a sada isto tako i bez stanica, da bi moj život bio kraćeg vijeka ili manje kvalitetan ili ga uopće ne bi imala uskoro i tako dalje, tako da vidim to, a da ne govorimo o svima onima koji su bili moja logistika za vrijeme boravka u bolnicu, koji su prali već, nosili, odnosili, donosili mi vodu i tako dalje. Dakle, sve ono što mi je trebalo. Zatim, ono što je jako bitno, da ja odlučujem u kvaliteti svog života. Znači, mislim da svako od nas velikim dijelom može utjecati na svoj život, koliko god okolnosti mu baš ne išle na ruku, ali da jednostavno možemo velikim dijelom napraviti jedan iskorak prema tome da budemo, da nam bude bolje i kvalitetnije i ljepše. Ovo su odlučujem o svom liječenju, sam stavila su u zagrade, jer sam zapravo dosta puta ja sama odlučivala i jednostavno se liječnica slagala, nije imala druge zapravo, ali nekako kad
kad ovo što je doktor ili profesor Labar rekao da se ljudi sprijatelje, znači doktori i pacijenti, tako sam ja zapravo i sa profesoricom Ostojića, sada i sa profesorom Vrhovcem se toliko dobro sprijateljila da jednostavno se možemo reći otvoreno ono što mislimo i pitati i dogovarati, tako da mislim da je ovo super da se suodlučuje. Trudim se da sreća bude znatno veća od straha, tuge ili ljutnje, premda koliko god neko bio hrabar i koliko god neko bio optimist, naravno da uvijek imamo svoje krize, da jednostavno nam dođe ono trenutak kad nam se ne da niti ustati iz kreveta, kad mislimo da je sve bez veze i nema smisla, ali srećom to brzo prođe, moraš se sabrati i krenuti dalje. Evo, ovo mi je jako bitno, znači ne prihvaćam sažaljenje, već zapravo pokušavam svojim ponašanjem još više i potaknuti druge da i oni budu hrabri u svojim borbama, da tako kažem, da se lakše nose s problemima i da vide da se zapravo puno toga može, iako si bolestan, da ne mora kvaliteta života biti tako smanjena. Iako moram priznat da je puno problema bilo koje su, dakle, moji najbliži itekako iskusili i odlasci na hitnu pomoć kada se nije moglo zaustaviti krvarenje, kada sam imala vrtoglavice pa nisam mogla na nogama stajati. Da vam ne govorim, znači, kako su mi noge izgledale pune modrica i dan danas su takve, pa krvarenja iz desni, iz zadah, iz usta, dakle, sve to što čovjeku nije nimalo lijepo i drago, a da ne govorimo onda trenizi, penjanje u stepenice do svog stana, koje isto nije bilo lako, sa hemoglobinom od 60, trenizi koji su intenzivni jer se pripremate za svjetsko prvenstvo, znači ne možete trenirati tako da sad napravite tri put rukom, tri put nogom i to je to, ali znači na treningu nakon svake vježbice sam znala sjesti, odmoriti minutu, dvije, znači trening mi je duže trajao, trebalo je prilagođavati to mojim okolnostima, ali i ponekad se dogodilo čak da sam morala zbog nekih problema i trening završiti ranije, ali u većini slučajeva sam ga završila, napravila sve po planu i jednostavno išla i na natjecanje po planu. Evo, i na kraju, znači, uživam u životu, primjećujem što prije nisam i ono što sam već i prije rekla, nisam se pitala zašto ne baš ja, zašto baš ja, nego baš obrnuto, zašto ne baš ja? Mislim, neko mora, ali zašto ne baš ja? Kao što i kad sam došla na postolje svjetsko, ali na prvo mjesto kad je svirala Lijepa naša, ja se nisam pitala zašto baš ja, nego zašto ne baš ja? Ja sam to zaslužila, jel? I evo na kraju kad se zbrojim i oduzmem, mojih 7 MDS godina zapravo stvarno su mi bile najbolje, najljepše i najuspješnije godine, najviše sam putovala, najviše sam imala uspjeha u sportu i ono što je također sestra rekla na početku, imate više prilike, nešto sam više bila na bolovanju zbog niskih leukocita, pa sam imala priliku bez da se opravdavam, premda sad ako bi to čuli neki iz zdravstvenog osiguranja, ne znam kako bi na to gledali, putovala okolo, jel? I mislim da stvarno ne mogu reći da su te godine bile išta loše zbog same bolesti, jel? Tako da, evo, ovdje sam i napisala da ovo jesam ja, ali ne samo ja, nego i moj donor i svi oni koji su mi darovali krv i svi oni koji su mi pomagali i lijekovima, i znanjem, i stručnošću, i pažnjom, i svi oni koji su moji prijatelji, koji su mi pomagali, podržavali, svi oni koji su mi svaki dan u bolnicu slali poruke i pitali kakve su danas nalazi, koji su se rasplakali kad su čuli kakvi nalazi jesu, jel? Kad su čuli da imam 231 trombocit, onda su rekli da se zezam, da sigurno ja to izmišljam, da su zamijenili nalaze i ovakve stvari. Jel? Evo, tako da sad sam već praktički 4 mjeseca nakon transplantacije, sve je super prošlo, odlično. Normalno da se još uvijek borim sa nekim problemima i još ću se boriti, jel? Tako mi je rečeno da će to još trajati. Malo jesam nestrpljiva, naravno,
ne samo zbog treninga, nego i zbog drugih nekih stvari, ali evo, već sam bila prošli tjedan malo po planini, hodala, evo sad sam došla u Zadar, tako malo sam krenula iz kuće konačno van i mislim da će sad to sve ići sve bolje i bolje i vjerujem da za godinu dana, kao što mi je profesor Labar obećao, da ćemo sjesti i razgovarati o troskoku. Pa evo, živi bili pa vidjeli, evo. Ja moram ovo komentirati, nemojte se ljutiti i pitati mladu damu. Nema doktora koji joj, ako su trombociti manje od 20.000, ne bi zabranio bilo kakvu aktivnost, jer je opasnost od krvarenja velika. I može doći do tako ozbiljnih komplikacija koje mogu ugrožiti život. I ova priča je toliko za sve nas, nosi jednu fantastičnu poruku, a to je, kad smo govorili o kvaliteti života, ja se nisam htio javiti, ali vi ne možete, vi možda biste dobili puno veći stres da ste sve ovo zabranili, da joj niste dozvoljavali i da bi za nju to bio puno veći stres i da bi se možda dogodile komplikacije. To niko od nas neće saznati, to niko neće znati. Ja ću vam to približiti na drugi način. Što znači kvalitetna prehrana? Kvalitetna prehrana je ono na što ste vi navikli da jedete u manjim količinama, to vam neće raditi stres u vašoj diferentnoj bolesti. I to je ključno da se često puta tako ponašate. A ne sada potpuno promijenite način života, prehranu i onda imate s tim većih problema gotovo nego što je vaša bolest, što vam neko sa strane sugerira. Zato je ovo toliko lijepo, da je osvojeno toliki broj medalja sa hemoglobinom između 60 i 80 grama na litru, sa trombocitima između 15 i 30 tisuća, što je govorilo da je u sve to skupa, ako je organizam zdrav, zdrav kardiovaskularni sustav, u fantastičnoj fizičkoj pripremljenosti moguće i to provesti unatoč značajnom objektivnom hendikepu. Kad nemate hemoglobina, ne možete ni obavljati, ni trošiti kisik dovoljno, ni obavljati sve radnje. A to što se tiče sad nakon transplantacije, 4 mjeseca su jako puno. Vi ste proveli transplantaciju, recimo, u pravom trenutku, nije se razvila komplikacija koja se mogla razviti i to je ključno. I ja sam duboko uvjeren, obzirom na vaše psihofizičko stanje i na vašu glavu, da tu neće biti problema. Evo, ja ću par riječi kazati. Prvo ću reći Ani. Ana, tebi želim samo jedno. A to je medalja 2018. Ovako smo se dogovorili ja i primarius Kinda, s obzirom da ima ovdje dosta pacijenata koji imaju neka pitanja i pa i nalaze. Nećemo više nastaviti sa predavanjima, nego pacijenti mogu slobodno doći i pitati individualno ono što ih zanima, odnosno pokazati svoje nalaze ako žele. Mi smo tu zbog vas i slobodno dođite. Ja ću se zahvaliti našim predavačima. Hvala vam lijepa što ste došli i iscrpno predavali. Zahvaljujem se svima vama. Nadamo se da ćemo se vidjeti uskoro sa medaljom oko vrata. Neka, ja. Što mi je prednaje, pa? Jedan. Kako je Zagreba, da je brusketa.
Reni, znate li gospodin Peš? Kako ne? Kako ne? Dobro.